greška, prosti mi. Se otkažav od grevo smrte, tatko moj nebese. I slovo Božjo mi isprati. I da oni koji su otvorenog srca mogu biti blagoslovljeni na licu mjesta što ih hoće. Po prvim Solunjanima 2.13. Hvala ti Isuse. Kaže u 1. Petrovoj 4.11 koji govori, neka govori kao prorok Boži ili kao da govori riječi Bože, ja tako govorim. A vi trebate kao neznaborci u Kornelijevoj kući pred Petrov dolazak stat pred onoga koji donosi riječ Božju i dolazi u ime Gospodnje, kako su oni stali pred Petra po djelima 10.33. Hvala ti Isuse i rekli su, evo nas stojimo pred Bogom da čujemo sve što ti je Gospod zapovjedio da nam kažeš. Hvala ti Isuse. U protivnom, ne znam što radite ovdje, ako ste došli slušati ljudsku riječ, to će vas oštetit. Hvala ti Isuse i volimo te Isuse. Evo dokazujemo naš slučaj da istinski kršćani koji slijede Isusa Krista u svemu, jer to je kršćanstvo, oni se još zovu pristaše puta. Bilo bi preciznije da vjernici sebe preispituju da li su pristaše puta, a ne da se pitaju u kojoj su crkvi, jer nije stvar crkve nego koga slijediš doista. Po djelima 9.2 i Isus nas je svih pozvao da ga slijedimo doista na zemaljskoj stazi u svemu. Po Ivanu 14.6 jer to je jedini put koji vodi u život nazad k Otcu. Hvala ti Isuse i volimo te Isuse. Prema tome mi se trebamo pitati da li mi doista slijedimo Isusa Krista riječju i djelom, jer to je jedini put koji vodi u život, istinski život koji je u Otcu. Isus je rekao, hvala tebi Isuse, ja sam svjetlo svijeta, tko ide za mnom neće hodat u tami, nego će ima svjetlo života. Stoga trebate sa najvećom ozbiljnošću pristupiti Isusu i preispitati sebe da li ga ja doista slijedim na zemaljskoj stazi. To znači da li ga imitiram, da li ga nasljedujem. Hvala ti Isuse, jer to je od najveće važnosti za uspjeh našeg zemaljskog nastojanja, nije li? A Isus je bio očeva volja u djelu. Kad vidimo Isusa, vidimo onoga koji ga posla. Po Ivanu 12.45, kad vidimo Isusa, vidimo Oca. Po Ivanu 14.9, Isus je vršio očevu volju, zato je došao. I kad vidimo Isusa, kako je djelovao i što je govorio, vidimo što Otac očekuje od nas i znamo koji put vodi nazad k Otcu. Po Ivanu 6.38 Ivan kaže, hvala ti Isuse, a to je kasnije u Hebrejima ponovljeno 10. poglavlje stihovi 7 i 9, da Isus došao vršiti očevu volju. I Isus kao naš primjer nije nikad zazivao Boga. Istinski kršćani u kojima je Duh Sveti Boži aktivan i koji kliče u njima i koji ih nagoni, oni zazivaju Oca. To znači da su oni posinjeni, da više nemaju duha ropstva da se boje, nego duha posinstva koji kliče Aba Oče, imaju to svjedočanstvo u duhu. Po Rimljanima 8.15 i 16 i Galačanima 4.6. I stoga je doista fenomenalno na terenu, a ja sam stalno na terenu već dugi niz godina među vjernicima, da nitko ne zaziva Oca nego svi Boga. To puno govori o njima u kakvom su stanju, koliko su daleko od svoga Boga i Oca, koliko se nisu razvili u ljubavi, kako doista žive svoje kršćanstvo. Jer da slijede Isusa Krista, oni bi zazivali Oca. Znam ja po sebi, hvala ti Isuse. Pa onda evo uočite na sebi, pa onda oko sebe imat ćete prilike u vašim zajednicama i primijetit ćete da je to doista istinito. A evo mi ovdje otkrivamo i razlog i naučavamo kako promijeniti to nezadovoljavajuće stanje stvari u nama, jer o tome ovisi uspjeh našeg zemaljskog života. Naime, ako mi ne uspostavimo ispravan odnos sa svemogućim Bogom koji je naš Otac, naše molitve ne mogu biti uslišene, o čemu smo već više puta govorili, jer Isus je sam rekao da se obraćamo Ocu i da primamo od Oca.
i to u njegovo ime ili zbog onoga što je napravio za nas na križu, recimo Ivan 16:23-24, kao što smo neki dan citirali sva obećanja iz pisma, nije li tako? Sasvim izvjesno. A evo, naučit ćemo sad do kraja seminara da znači naš dnevni zemaljski život, sudbina koja nam je mudro uređena da postignemo cilj, dakle sa svim svojim problemima, preprekama, protivljenjima, napadima, hvala ti Isuse, jednostavno mi ne možemo uspješno hodat zemaljskom stazom, nadvlada sve te prepreke, protivnike, protivljenja bez očinske pomoći. Mi dakle moramo uspostaviti ispravan odnos. I evo dokazujemo, svaki dan čitamo iz Svetog pisma. Danas ćemo zanimljivo, imam nešto za ukazat, pročitati iz 8. poglavlja Ivana. Tamo su važni stihovi koje često citiramo u Ivanu 8:44. Ja ću ih naglasiti. Ali kao što smo jučer rekli, jer to ljudima izmiče, kad on govori o odnosu dijete i otac, točnije otac dijete, vi to trebate razumjeti na razini prirode stvari. Na razini otac je savršena ljubav, a mi smo djeca te ljubavi, koji su odbili tu ljubav i sad kao pala bića žive na zemlji u ljudskom tijelu sa protivnom voljom, kojom služe protivniku kojeg su odabrali i čine njegova djela, zbog čega se zovu djeca đavolja. Stoga u 1. Ivanovoj 3:10 kaže da sam oni koji čine pravdu, to su djela ljubave, to nije pravednost Božja u Kristu Isusu koja se očitovala prema nama kao milost, a mi je primamo po vjeri, po čemu se opravdavamo, po drugim Korinčanima 5:21. To su djela pravde o kojima govori Matej 6:33. Kad tražimo kraljevstvo božanske ljubavi u nama kroz istinska djela ljubavi, što su djela božanske pravednosti, i onda nam se sve nadodaje. Dakle, 1. Ivanova 3:10. Tko ne čini pravdu i ne ljubi svoga brata, on je dijete đavolje. To znači da vrši volju svoga oca, da je njegov duhovni život uvjetovan, hvala ti Isuse, utjecajem protivnika božanske ljubavi, što je Sotona, to mu ime na hebrejskom. Stoga ja hoću da vi razumijete, pogotovo danas na razini prirode stvari, da se ovdje radi o tome kome služiš, kome si se podložio, čiju si volju prihvatio i čiju volju vršiš. Na razini prirode stvari to je odnos dijete, otac, vi ovo nikad niste čuli. Ja hoću da vi ovo razumijete. Dakle, ne postiže se istinsko djeteštvo da ti čitaš Sveto pismo, ono prethodi. Jeste razumjeli? Dakle, mi postajemo istinita djeca u svoj punini kad mi potpuno uđemo u njegovu volju i kroz tu njegovu volju postanemo savršeni u ljubavi poput njega, i onda živimo u vječnosti kao bogovi, jer smo baštinici Božji, to u punini su baštinici Kristove, po Rimljanima 8:17, Galačanima 4:7, i dijelimo božansku prirodu, po 2. Petrovo 1:4, i ulazimo u puninu djeteštva, jednaki smo Bogu, malim slovom bogove, sinovi svevišnjega velikim slovom, po Psalmu 82:6. To je naša sudbina. Ljudi ne znaju u crkvama, i zato čista istina i velika slika, što ćemo i danas spominjati, da su oni pala bića i oni ne znaju što to znači. Ne pala bića, nasljedstvom Adamovim preko roditelja, to je kriva doktrina, krivo shvaćeno Sveto pismo, nego pali anđeli, savršena bića stvorena u prapočecima, koja su vlastitom odlukom zbog oholosti odbila priznat Boga i Oca koji ih je stvorio, odbila njegovu ljubav i slijedila Lucifera i pali u bezdan, i nakon vječnosti što su prolazili u rastavljenom stanju kroz stvaranje, volimo te Isuse, po Rimljanima 8:19-22, čekali ovo utjelovljenje, sakupili se ponovo u cjelovito biće, dobili tijelo u utrobi majke i dahnovi božanskog duha, postanak 2:7, da mogu živjeti, da donesu ispravnu odluku volje, jer je ona utkana, kriva odluka volje, u njihovo biće. Ljudi su pali anđeli, oni pali anđeli iz 2. Petrove 2:4, iz Judine 6. Ljudi su pala bića, sljedbenici Lucifera prilikom prvog pada. Njima je u biće utkana oholost i sebičnost, oni su Bogu protivni i kao takvi su djeca đavolja. I o njima govori Isus kad se obraća religioznim Židovima koji su bili opterećeni grijehom i pala bića i još se nisu vratili, nisu mogli, jer grijeh još nije bio dokinut, Isus još nije bio uznešen i Duh Sveti još nije bio sišao. I svi oni koji nisu primili Krista
Krista Isusa na pravi način i doista donijeli odluku da će ga slijediti na stazi života do kraja, do očinske kuće, vršeći njegovu volju. Volimo te Isuse koji ne žive doista ljubav po milosti snage koju su primili pod križem, kad su ga doista primili u život, po Ivanu 1.12 su djeca đavolja. To znači da vrše volju svoga oca. Ja hoću da vi ovo uočite danas na razini prirode stvari, ovo ljudima izmiče. Kome služiš? Imaju samo dva gospodara po Mateju 6.24. Njihova je volja kao i namjera protivna. Jedan je čista ljubav, Bog i Otac. Drugi je protivnik te ljubavi, Sotona na hebrejsko, nekad Lucifer. Sotona je Lucifer nakon što mu se stanje promijenilo, nakon otpada i postaje protivnika, više nije nositelj svjetla i snage. Stoga je Lucifer pozitivno stanje istog bića koje je sad Sotona, koje je potpuno protivno Bogu. Stoga su dva gospodara i ti se moraš pitati čiju volju ja vršim. E to uvjetuje duhovno gledano čije sam dijete. Pa onda idemo sad na našeg Isusa, dokazujemo slučaj da se Isus uvijek obraća Ocu i da oni koji su primili Duha Kristovo, kojima ga je Otac izlio u srce, kako kažu Galačanima 4.6, onima je On izlio Duha Sina svojega u srce i onda oni kliču Aba Oče, nije li tako? Stoga pazi koga zazivaš, kome se obraćaš, kome se moliš, kome se klanjaš, koga obožavaš i pazi da je taj Otac i da je On u Isusu tu među nama vidljiv u svoj punini tjelesno po Kološanima 1.19.2.9, tko vidi mene, vidi Oca. Stoga mi svo obožavanje, kako i prva zapovjed kaže, dajemo samo Isusu Kristu, u kojem je Otac u svoj punini, da ga vidimo među nama prisutan tjelesno. Jeste li ovo razumjeli? Dobro, znači dvije stvari dokazujemo. Da Isus uvijek zaziva Oca, da je ukazio na svoj odnos s Ocem, da je On poznavao Oca, a danas, jako važno, jer znam da to ljudima izmiče, da je odnos Otac-Dijete kojega mi uspostavljamo, naglašavam, ovo niste nikad čuli. Naglašavam, ovo niste nikad čuli, obratite pažnju, da je na razini prirode stvari, suštine, taj odnos između njega koji je savršena ljubav iz kojeg smo potekli i nas koji smo u stanju otpada i time protivne volje, gdje se mi vraćamo nazad svojom voljom u njegovu volju, da mu se podređujemo pod križem. Kad ga spoznajemo Isusu, priznajemo i podređujemo mu se sa odlukom da je On naš gospodar. Gospodin je krivi prijevod, ne znači ništa, ne vodi ničemu i štetan je, jer je grčka riječ kirios na tom mjestu i prevodi se gospodar. Kao u Otkrovenju 17.14 i 19.16, gospodar gospodara, volimo te Isuse, a na grčkom kad se prevede točno kirios, tumačenje, onaj kome netko ili nešto pripada, onaj koji nad nekim ili nečim ima vlast. I dok ti nisi pod križem sebe potpuno predao Isusu, to jest Ocu u njemu, i doni odluku da ćeš njegovu volju vršiti, ti si dalje u vlasti đavla. I ti vršiš njegovu volju tako da si u oholosti, u sebičnosti, da ne služiš drugima, da se ne mijenjaš u ljubav, i to vam je kršćanstvo i svijet današnjih dana, zbog čega dolazi kraj, jer se ljubav ohladila do točke smrzavanja i bezakonje razmahalo, po Mateju 24.12. Hvala ti Isuse. Ja hoću da vi ovo razumijete na razini prirode stvari, a ne na razini slova, na razini pjesmice, na razini emocije, na razini volje. Oni koji vrše volju Božju, to znači žive ljubav koju je ta ljubav Otac pokazala u Isusu Kristu, ti su djeca Božja, srazmjerno tome koliko je vrše. A oni koji ne vrše tu njegovu volju, koji ne čine istinita djela pravde ili djela ljubavi koja su pravična pred Ocem, to znači ne ljube bližnjega kako je On nas ljubio, Isus, što je nova zapovjed i stvarno kršćanstvo, po Ivanu 13.34 i 15.12, oni su srazmjerno tome koliko ne žive tu ljubav i dalje, pazi, i dalje djeca đavolja, i dalje. I nad svim kršćanima đavo i dalje ima vlast, dogod je u njima oholost i sebičnost, a to znači jako puna. E to vam je priroda stvari, pa mi moramo naučiti.
Na koji način se vratiti u red, uspostaviti odnos, primiti milost, primiti snagu, primiti vodstvo, primiti opskrbu, primiti zaštitu, da postignemo cilj o kojem smo već govorili, da mu se vratimo kao istinska djeca, savršeni. Zato smo ovdje. Vi morate znati zašto ste ovdje, kakvi ste, zašto je sve oko vas takvo, gdje idete, što vas tamo čeka i kako se stiže do tamo, i zato čista istina. Pa se dobro pomolite da ne propustite ovakvu milost, jer u vašim crkvama... Ja molim, ako može tiho, kako smo rekli, komentari nakon. Hvala lijepa, volimo te Isuse. Dakle, nemojte ovo propustiti. Nemojte ovo propustiti. Zašto vam to govorim? Iz ljubave. Jer ja znam da to ne znate od ranije, jer ni oni ne znaju. Hvala ti Isuse i volimo te Isuse. Dakle, Isus, čitamo Ivana 8. poglavlje. Opomena nevjernim Židovima. Čitat ćemo od 21. stiha. Naglasak na stihove gdje on govori Otcu. Isuse, hvala te. Kaže, tad im Isus ponovo reče, ja odlazim, a vi ćete me tražiti i u svojim ćete grijehu umrijeti. Kamo ja odlazim, vi ne možete doći. Zašto? Zbog grijeha. Nitko ne može kocu dok je opterećen prajskonskim grijehom, kojega je kao savršeni anđeo počinio u potpunoj svijesti. Hvala ti Isuse, kad se uzoholio i odbio priznat Oca iznad sebe. I ljudi na zemlji su ti pali anđeli, osim izuzetaka, koji su sišli zbog poslanja, kao Isus, Marija, Ivan Krstitelj i veliki proroci. Taj grijeh nije Adam počinio. Adam jadan je jedan od palih. On je samo ponovio grešku i otežao put povratka. A svi ljudi, pali duhovi, su počinili isti grijeh. I po Rimljanima 5.12 isti je grijeh uzrokao smrću koja je prešla na sve ljude. I stoga vam roditelji nisu krivi kao ni Adam, nego ste si sami krivi. Oni su vam samo otežali. Volimo te Isuse. Ljudi su pali anđeli. U njihovoj prirodi je zlo. Oni su najodaniji sljedbenici Lucifera na ovoj zemlji. I zato ljudi nisu dobri, jer nisu dobro. Volimo te Isuse. Stoga, hvala te Isuse, blago vama ako vam srce ovo prepozna, jer ćete uložiti napor, promijeniti sebe, nećete vjerovati u bajke, hvala te Isuse, u svakakve priče koje su neistinite o tome što vam je začine da postignete istinski život, a vi se u međuvremenu nećete mijenjati, jer ćete misliti da je dobro ili da nije toliko loše. Hvala te Isuse. Dakle, Židovi, kamo ja odlaze, vi ne možete doći. Židovi stoga govorahu, neće li se ubit kad govori, kamo ja odlazim, vi ne možete doći. Tako su ga oni shvatili. I reče im, vi ste od ozdo, evo ga, a ja sam od ozgo. Vi ste od ovog svijeta, a ja nisam od ovog svijeta. Dakle, Isus je sišao po zadatku, on je ne pali. Oni dolaze od ozgo. Pali prolaze kroz stvaranje. Vječnostima su kroz stvaranje prolazili u rastavljenom stanju i kroz tri kraljevstva služili prisilno i okajavali prajskonski grijeh do točke da im se može dati prilika da ga isprave. Po Rimljanim 8.19-22. Hvala ti Isus i volimo te Isus. Stoga se duša ne stvara u trenutku začeća. Ona dolazi, dugo je putovala, dugo, dugo. Volimo te Isuse. Dakle, uočite Ivan 8.23. Ja sam od ozgo, a vi ste od ozdo. Vi ste od ovog svijeta, ja nisam od ovog svijeta. I Marija nije od ovog svijeta. I ona je sišla. I Ivan je sišao. I veliki proroci. I danas silaze veliki sluge u ovu tamu da donesu svjetlo. Jer sami po sebi pala bića bi jednostavno propali. Jer nemaju snage se oduprije svim nasrtajima protivnika u ove posljednje dane. Stoga vam rekoh da ćete umrijeti u grijesima svojim. Jer ako ne uzvjerujete da ja jesam, umrijet ćete u grijesima svojim. Stoga mu govorahu, tko si ti, reče im Isus, ono što vam od početka i govorim, imao bih mnogo o vama govoriti, sudet, ali onaj koji me posla, evo ga, istinit je, i ono što sam ja od njega čuo, to govorim svijetu. Ne shvatiše da im je govorio o Otcu. Tad im Isus reče, kad podignete Sina čovječega, tad ćete upoznat da ja jesam i sam od sebe ne činim ništa. Evo ga, ovo smo više puta govorili, uočite Ivan 8.28. Nego govorim tako kako me poučio Otac moj. Evo ga. Dakle, uočite da je Isus samo i uvijek spominja Oca, obraćao se Ocu.
upućivao na Oca, hvala te Isus, objašnjavao svoj odnos s Ocem, a Isus je put. Isus je idealan model. Pitanje koje postavljam svim kršćanima sad nakon preko 13 godina aktivne službe i međuodnosa s njima, zašto nikad ne zazivate Oca nego uvijek Boga? Zašto vam je toliko teško Isusa spominja, zazivate Gospodina? Volimo te Isuse i hvala te Isuse. Provjereno da je tako, provjereno, bez ikakve dvojbe. Dakle, i sam od sebe ne činim ništa, nego govorim tako kako me poučio Otac moj, a onaj koji me posla sa mnom je Otac. Otac me ne ostavi sama, jer ja uvijek činim što je njemu ugodno. Dok je on to govorio, mnogi uzvjerovaše u njega. Stoga je Isus govorio Židovima koji su mu povjerovali: ako vi ostanete u riječi mojoj, neki prijevodi kažu mom nauku, uistinu ste moji učenici. I upoznat ćete istinu, istina će vas osloboditi. Odgovoriše mu: potomstvo smo Abrahamovo i nikad nikomu nismo robovali, kako ti govoriš postat ćete slobodni? Odgovori im Isus: zaista, zaista kaže vam, svaki koji čini grijeh, rob je grijeha. Rob ne ostaje u kući do vijeka, a sin ostaje do vijeka. Ako vas dakle sin oslobodi, zaista ćete biti slobodni. Znam da ste potomstvo Abrahamovo. Evo ga, sad idemo na ovaj drugi. Znači, dvije stvari dokazujem. Pazi sad, priroda stvari što se tiče kvalitete života. Znam da ste potomstvo Abrahamovo, ali tražite da me ubijete, jer riječ moja ne prodire u vas. Ja govorim što sam vidio kod svog oca, a vi dakle činite što ste vidjeli kod svog oca. E, ali sad ne govori o Abrahamu, nego o đavlu. Odgovoriše mu i rekoše: naš je otac Abraham. Reče im Isus: da ste djeca Abrahamova, činili biste djela Abrahamova. A sad tražite da ubijete mene, čovjeka koji vam je govorio istinu koju je čuo od Boga. To Abraham nije učinio. Vi činite djela oca svojega. Na to mu rekoše: mi se nismo iz bluda rodili, jednog oca imamo, Boga. A Isus im reče: kad bi Bog bio vaš otac, ljubili biste mene, jer sam ja od Boga izašao i došao. Ta nisam sam od sebe došao, nego me on posla. Zašto govor moj ne razumijete, jer ne možete slušati riječ moju? Vi ste od oca đavla. Govori o duhovnom životu. Ponavljam, dakle, svaki koji doista nije primio Isusa Krista za gospodara, tako da je pod križem predao svoj život, pokajao se za grijehe i donio odluku da će vršiti Božju volju, znači ljubav, do kraja života, on je i dalje u vlasti đavla. To znači da mu je unutarnji život zavezan i da on služi svijetu, da je upokoren tijelo, hvala ti Isuse, da je u sebičnosti i oholost. I takvi su većina ljudi. Nije li tako? To vam je razlog zašto je svijet ovakav, a vi se uvijek iznova čudite kako su i kršćani takvi. I kršćani su pala bića, puni zla, ali imaju priliku od kad prime Isusa promijeniti se. Oni nisu promijenjeni, oni su ista pala bića, ali su oslobođeni, rasterećeni i osnaženi pod križem da se mogu promijeniti nazad u ljubav, jer se nitko ne može namjesto tebe promijeniti u ljubav, jer ljubav ti mora živjeti, ljubav je slobodna, a cilj je ljubav. Zato su uvijek Isusove zapovjedi kao i apostola koji su to primili po duhu, da ljubimo kako je on nas ljubio, ili da ljubimo bližnjega kao sebe samoga, što je punina zakona. Nije li tako? Galačanima 5.14, Rimljanima 13, volimo te Isuse, 8-10, amen. Ljubav je punina zakona, ljubav prema bližnjemu, ljubi bližnjega kao sebe samoga. Zato kršćani nakon križa nisu promijenjeni. Oni su pala bića, njihova priroda je i dalje u vlasti đavla što se tiče kvalitete, a što se tiče volje u vlasti Isusa ako su mu se predali. I tu počinje borba. Vrag ne da svoje, a oni imaju snagu da ono što su predali vragu u prapočecima oslobode i da se promijene. I zato niste dobro, zato ne možete napredovati, zato ste daleko od Isusa, jer to ne znate. Ne mogu vam pjesmice dati u promjenu, ne može vam slavljenje, čitanje Biblije, vjera, putovanja, samo umiranje za sebe što se tiče neljubavi i istinsko sljedbeništvo Isusa, ali sad imate snagu. Koji ga primiše, Ivan 1.12, dade im snagu da postanu djeca Božja. Dakle, kršćane,
što se tiče kvalitete nevolje, ako su kršćane, su i dalje uvelike u vlasti đavla. Dokle? Dok su ohole i sebične. Dok, znači, služe gospodaru ovog svijeta kroz ljubav prema svijetu, materi, i dok se izdižu iznad drugih, i dok se ne žrtvuju po primjeru Isusa Krista sa svime što imaju za dobrobit drugih. E to bi bila prava ljubav, kao od njih daleko. Zašto? Jer im je pad, ne ljubav, utkana u prirodu. I ja hoću da mi razumijemo da dok mi ne odlučimo doista da ćemo vršiti njegovu volju, i dok se doista ne odlučimo za njega kao gospodara, mi ne možemo primiti snagu da sve u nama što je neljubav promijenimo u ljubav, a to je naš cilj. A mi to ne možemo bez njegove pomoći, a primanje pomoći ovisi o odnosu, a taj odnos počinje pod križem, a dokazuje se svakog dana života sve do kraja. I zato kršćani nisu dobro, ne napreduju, u porazu su, bolesni su, puni su mržnje, nema jedinstva među vjerskim zajednicama, nema pomoći kad se ljudi vide u problemima, a svi se nazivaju Isusovima, svi pjevaju pjesmice, čitaju Biblije. Pa ja hoću da vi to znate, da ovo dobro čujete. Gdje je problem? Problem je u padu. I to ne Adama jadnoga, jer je on ponovo pao, a bio je palo biće. U tvom padu. U tvom padu. Roditelji ti ništa nisu krivi, Adam ti ništa nije kriv, Bog ti još manje kriv, sam si si kriv. I dok svoju volju doista ne predaš ocu, i dok ne odustaneš od sve neljubave, dijete si đavolje. I on te drži u šakama kroz oholost i sebičnost. Primite to k znanju. E onda razumijete upute za kršćane, kad ih daje Pavle po duhu, i onda objašnjava kako mi moramo živjeti, to jest kakva ljubav trebamo biti, jer je sve nama to strano. Nikad kokoši ti ne kažeš da kokodače, ali kršćanu moraš reći da oprosti, da bude blag, milosti, milosrdan, da bude dugotrpljiv, nije li tako? Zašto? Jer je sve samo ne to. Volimo te Isuse i hvala te Isuse. Dobro, vi ste od oca đavla i hoćete čini želje oca svojega. Dakle, čiju volju vršiš, to ti je otac duhovno gledan. On bijaše čovjeka ubojica od početka i ne stajaše u istine, jer istina nije u njemu. I kad govori laž od svojega, govori jer je lažac i otac laži. Ovo, znate da ovaj stih stalno citiram, ovo je bitan stih. A ja jer istinu govorim, meni ne vjerujete. Tko će mi od vas dokazat grijeh? Ali ako istinu govorim, zašto mi vi ne vjerujete? Tko je od Boga riječi Božje sluša, vi zbog toga ne slušate, jer niste od Boga. Na tomu Židovi odgovoriše i rekoše, ne kažemo li mi dobro da si ti Samarijanac i da imaš zloduha? A odgovori Isus, ja nemam zloduha, nego častim oca svojega. A vi mene obeščašćujete. No ja ne tražim svoju slavu. Ima tko traži i sudi. Zaista, zaista kaže vam, ako tko očuva riječ moju, neće vidjeti smrti do vijeka. Hvala ti Isus. Rekoše mu stoga Židovi, sad znamo da imaš zloduha. Abraham umrije i proroci, a ti govoriš, ako tko očuva riječ moju, neće okusiti smrti do vijeka. Zar si ti veći od oca našeg Abrahama koji umrije i proroci pomriješe? Kime se ti praviš? Pazi, odgovori Isus, ako ja sam od sebe, ako ja sam sebe slavim, slava moja nije ništa. Otac moj, otac moj, ona je koji me slavi, za koga vi kažete da je vaš Bog. Dakle, za koga vi kažete da je vaš Bog, e to je njegov otac. To je razlika. I niste ga upoznali, no ja ga znam. I ako reknem da ga znam, bit ću ako reknem da ga ne znam, bit ću poput vas lažac, ali znam ga i njegovu riječ držim. Abraham, otac vaš, usklikta što će vidjet moj dan, i vidje i obradova se. Rekoše mu na to Židovi, nemaš još ni 50 godina, a vidio si Abrahama. Reče im Isus, zaista, zaista, kaže vam, prije nego li Abraham bi, ja jesam. E ovdje kad Isus govori, ovo govori otac po njemu, to vam je jasno. Da je on ja jesam, da Isus nije ja jesam. Na to uzeše kamenje da bace na nje, no Isus se sakri i izađe iz hrama, prošavši posred njih, i tako je otišao. Hvala te Isus i volimo te Isus. Dakle, da vas podsjetim, ovime smo dokazali, zabilježite Ivana 8, dvije stvari. Da se Isus obraća ocu, koji je židovski Bog,
Oni ne poznaju Oca i ne mogu. Dok god su u grijehu i opterećeni grijehom, On im se objavljivao kao stvoritelj, kao strašni. Oni ga ne mogu spoznati kao Oca zato što su opterećeni grijehom. Ali Isus je zazivao Oca. I nadalje, na razini prirode stvari, na razini naše duše, dijete je onaj Božje koji vrši volju Božju. Ili ti ga koji živi ljubav, po 1. Ivanovoj 3.10, koji čini pravdu i ljubi bližnjega. Koji ne čini djela pravednosti, koja je Isus činio. I ne ljubi bližnjega kako ga Isus ljubio. Koliko ne čini djela pravde i koliko ne ljubi bližnjega, u toj mjeri je njegov unutarnji život i dalje u vlasti đavla i on je dijete đavolje. Jeste ovo razumjeli? I mi to stanje moramo promijeniti i to je naš cilj. Naš cilj na razini prirode stvari je istiniti odnos dijete otac, kad mi potpuno ulazimo u njegovu volju kroz ljubav i postanemo jedno s njime kroz ljubav i onda uživamo njegovu prirodu kroz ljubav i istinska smo djeca ljubav ili slike Božje. Isuse, ja se molim, Isuse, da riječ bude oštra poput dvosjeklog mača, Isuse, da prodire duboko, da dijeli dušu od duha po Hebrejima 4.12, da razotkriva misli i nakane srdaca oni koji slušaju, da svima bude jasno da se na ovom svjetlu moraju sami suditi, promijeni svoje pute, da ih ti ne bi sudio po 1. Korinčanima 11.31 i 32. Isuse, hvala ti, jer doista svi mi hoćemo stajati pred tvojim sudištem i odgovara za ono što smo počinili u tijelu, bilo dobro ili loše, po 2. Korinčanima 5.10. I mi bi svi trebali živjeti u toj svjesnosti da nas ti vidiš, da znaš naše najunutarnije žudnje i da znaš sve naše misli po Hebrejima 4.13, da znamo da se tebi ne možemo sakriti, iako to stalno pokušavam od ljudi. O Isuse, moja molita da riječ bude silna, puna svjetla i snage, da ruši pred sobom sve sotonske utvrde, da obara svaku oholo, svako mudrovanje, da se sve u nama dovede do pokornosti tebi, o Oče, u Kristu kao tvoje mudrosti, jer jedino tako upravljani na zemaljskoj stazi tvojom mudrošću, tvojim svjetlim primjerom, mi možemo postići naš cilj i vratiti se k tebi ko istinita djeca, po 2. Korinčanima 10:4-5. Isus, se hvala te, ali molim te da riječi budu pune tvoje ljubavi, da duša osjeti da ovo Očev glas, da je Očeva skrb, da ovo vapaj Očev koji ide za izgubljenim ovcama i poziva ih k sebi. O Isuse, jer ovaj glas istine je Očeva ljubav koja se izljeva prema svima nama u ovoj tamnoj dolini sjenki smrti, koji smo zabludjeli i na širokoj stazi hodamo koja vodi u propast, po Mateju 7.13, doista ovo je velika milost, da nam ti obasjavaš stazu koja vodi u život, kojom doista malo njih ide, jer zahtjeva odricanje, umiranje, upokoravanje, služenje, a to ljudi zbog pale prirode ne žele činiti. I zato je doista staza uska, malo ih ide njom i nalaze život, po Mateju 7.14. Isuse, hvala ti na ljubavi kojom nam dolaziš u susret u ovim objavama čiste istine. Ja pozivam anđele, služničke, duhove, svjetlosna bića, po Hebrejima 1.14, da siđu među nas i da surađuju sa mnom u predavanju riječi i u molitve, da učinci budu silniji. O Isuse, da oni koji jesu otvorenog srca, koji hoće biti podučeni, budu blagoslovljeni na licu mjesta sa istinitom spoznajom, sa prosvjetljenjem. Hvala ti i sa snagom da ono što su spoznali, zašto su se odlučili, mogu i živjeti, jer jedino vršitelji riječi, ne samo slušatelji koji zavaravaju sami sebe, samo vršitelji koji doista pomno i pažljivo proučavaju tvoj savršeni zakon ljubavi da bi ga vršili, jesu blagoslovljeni u svemu što čine i svoju palu prirodu koja je puna zloća i nečistoća mijenjaju u pokornosti riječi, po Jakovljevo 1.21-25. Amen. Suprotstavljam se svakom zlom ili nečistom duhu koji veže ili tlači bilo koga ovdje ili od onih koji slušaju. U ime Isusova slama moć tim duhovima, pogotovo zlim duhovima religiju
grandioznosti Isuse, upravljačima mraka na ovom svijetu po Efežanima 6.12, koji vežu kroz neistine sve ljude koji su nevjernici i kršćane koji nisu spoznali i ne žive Isusa. Ja ih izgonim, zabranjujem da se vrate i očitu na bilo koji način tijekom cijele propovjede da se riječ Božja može probiti do srca i pas na plodno tlo duše i donijeti onaj veličanstven rod preporoda zbog kojeg si ti Oče i izgovorio svoju riječ. I hvala ti, hvala ti na riječi u kojoj je život. Tvoje riječi su doista duh i život i daju život, bude u život, po Ivanu 6.63, po Ivanu 1.4, i doista su istinska hrana za dušu, po Mateju 4.4. Amen. Spomenuto poglavlje iznimno važno, jako, ovo je jako praktično. Dakle, na zemaljskoj smo staze i cilj je ispred nas, a mi smo daleko od toga cilja. Cilj je potpuna promjena naše pale time neljubavne prirode nazad u savršenstvo ljubave, što je bila naša priroda u prapočecima po Božjem stvaranju, kad nas je stvorio savršenima poput sebe. Naš zadatak je da se naša pala priroda našom voljom, koja je ukrivo zbog pada, promijeni nazad u izvornu prirodu, u čistu ljubav, zbog čega mi našu volju, koja je Bogu protivna, moramo okrenuti k njemu i predati se njemu i vršiti njegovu volju, a to znači živjeti ljubav. Ali naša volja oslabljena i tu je problem. I mi postajemo istinita djeca i uspostavljamo pravi odnos i približavamo se cilju sa pravom odlukom volje. Stoga je moje pitanje, jesi li se, da li si se doista odlučio za njega pod križem? Ja stalno to naglašavam kad su pouke o križu, jer ljudi ne znaju kako se prima Isus u život. Ne znaju što se zahtijeva od tebe na razini duše da bi počelo kršćanstvo u tvom životu, da bi započeo put k cilju, koji počinje pod križem, ali završava u očinskoj kući. Ti moraš donijeti neopozivu odluku, neopozivo, da će slijediti njega vršeći njegovu volju sve do kraja. I samo tako možeš postići cilj. I zato ti on daje snagu, što je milost koju je stekao na križu, po Ivanu 1.12, koji ga primiše, dade im snagu da postanu djeca Božja koji vjeruju u njegovo ime. Jedva da je itko donio tu odluku. Oni spominju primanje Isusa u život, ali oni ne znaju što to znači. Oni pristupaju crkvi, ali to ne vodi k cilju. Dakle, primite k znanju, ključ je u grčkoj riječi koja se krivo prevodi gospodin, znači na grčkom kirios, a pravilan prevod je gospodar. Ti si u prapočecima donio odluku za Lucifera, odbio si stvoritelja i priznao drugog gospodara i odbio si njegovu ljubav i to te survalo u bezdan i tva se priroda promijenila, a ti izgubio sav život. I on ti je pružio ruku pomirenja, onaj kojega si odbio priznat, čiju si ljubav odbio, i možeš je primiti samo pod križem, tako da okreneš proces koji je doveo do pada, da ga spoznaš i priznaš Oca koji je ljubav u Isusu, primiš njegovu ljubav u poniznosti nakon što priznaš svoj grijeh i pokaješ se, i onda doneseš odluku da ćeš vršiti njegovu volju i onda ustraješ do kraja s njegovom snagom, uz njegovo vodstvo, i tako polako, ali sigurno mijenjaš svoju palu prirodu u izvorno savršenstvo i ideš k cilju, i do tamo vodi samo Isusov način života. Volimo te Isusa. Stoga jednom kad si primio Krista Isusa po istinitoj poruci u srce po vjeri, Efežanima 3.17, to bi bilo to. Od tad nadalje do sve punine Božje, Efežanima 3.18-19, utemeljeni, ukorijenjeni u ljubavi Kristovoj. Žrtvena, nesebična, davajuća, ponizna ljubav. I onda ćeš spoznat zajedno sa svim svetima kroz ljubav, jer ljubav spoznajemo kad ljubimo, mi koji je nemamo u sebi jer smo ne ljubav, 1. Ivanova 4.7-8, i onda ćeš spoznat visinu, dubinu, širinu, daljinu, nadspoznatljive razumom, moraš je doživjeti Kristove ljubavi i ispunit se, evo ga opet, do sve punine Božje. Koji je cilj? Do sve punine Božje. Ako vas u crkvama ovo ne uče, nisu istiniti učitelji. On mora znat koji je cilj. I kad zna koji je cilj, sav nauk, svaka služba mora usmjeravati k tome i tome služiti i to nadopunjavati. Ali ovo cilj mora rukovoditi sve i sve mora biti usmjereno k cilju, inače nije pravi učitelj. Jeste ovo razumjeli? Volimo te Isuse. Dakle, Efežanima 3.19,
Hvala ti Isuse. Efežanima 4.13, do uzrasta Kristove punine, zato su dignute službe u crkvi, do savršenstva koje je Ocu, po primjeru Isusa Krista, po Mateju 5.48. Dakle, po putu, sad smo po putu, čitam objav 8.223, knjižica Oče naš, što je knjižica broj 41, glavni učiteljski materijal, i dalje imate, možete uzeti vaš primjerak besplatno. Hvala ti Isuse. Pod naslova, vi doista imate Oca koji je na nebesima. Ne možemo same. Isus je rekao, a to je Otac govorio, Ivan 15.5, ne možete bez mene učiniti ništa. Ne možeš. Ne možeš ni njegovu volju, kad si odlučio da ćeš vršiti njegovu volju, činiti bez njega. Nije dovoljno odlučiti da ćeš vršiti volju, moraš odlučiti da ćeš vršiti volju i onda uvijek s njime. Ne možeš korak bez njega napraviti. I zato kaže da nas je Bog pozvao zajedništvo sa svojim sinom Isusom Kristom, koji je vjeran po prvim Korinčanima 1.9. Ništa bez Isusa. Sve moraš u zajedništvo s njime. Sve mogu, Filipjanima 4.13, onome koji mi daje snagu. Znači, ako nećeš, onda ćeš reći ne mogu. Ili ako kažeš ne mogu, to je zato što nećeš. Sve mogu. Božanska sredstva milosti. Dakle, Božja beskonačna očinska ljubav, ona nam uvijek pripada i uvijek nam je pripadala, ali se ne može na silu izraziti u našem životu dok smo mi u otporu zbog krive volje, jer bi onda dokinuo zakon božanskog reda, a to je sloboda u ljubavi. Stoga smo mi sami krivi ako smo odvojeni, a svom snagom ne možemo postići cilj. I ne mijenjamo se zašto nam služe okolnosti u životu, u savršeno uređenoj sudbini, kako je bilo sad rečeno na seminaru u Zadru, zato što su okolnosti idealne sa svim nesrećama, nevoljama, problemima, da bi uspostavili odnos, primili snagu, nadvladali sebe i onda napredovali. I zato ljudi stalno kukaju, stalno isti problemi, stalno rastu muke i nevolje, jer se bave s problemima, a ne bave se sa odnosem. A probleme ili okolnosti služe da bi se mi unutar njih promijenili kad uspostavimo ispravan odnos sa Ocem. A ispravan odnos s Ocem, prijatelji dragi, jest bude volja tvoja, a ne moja, u svim okolnostima. Okolnosti su idealno uređene da umreš, prijatelju, za oholost i sebičnost, što je tvoje biće kao palog bića. Okolnosti su idealne da tebi ništa ne odgovara, da umreš za sebe. Tvoj zemaljski život je smrt za tebe, za sve što se protivi njegovoj volji, i to je križ po Mateju 10.38 i 39. I ako hoćeš zadržati, i po Mateju 16.24 i 25, ako hoćeš zadržati život, stari, palu prirodu, krivu volju i svačanje koji se protive Božoj volji i mudro uređenim okolnostima, izgubit ćeš istinski život. Moraš umrijeti za sebe. Stoga bude volja tvoja, a ne moja. Bude volja tvoja, a ne moja. To smo rekli, ali tako? Volimo te se, Matej 26.39.42 i Marko 14.36. Može promijeni, ja znam da će bolet, ali ne moja. Ne moja, bolet će, ja znam, mora bolet. Tu si da umreš. A to vam kršćan ne obirađe. E, ako ti meni pjevaš pjesmicu dok umireš, e, onda ću te se ja priključiti. Kad te ja vidim da ti pjevaš pjesmicu kad se odričeš onoga što bi najradije pojeo i uzimaš iz svojih usta i daješ siromahu, e, onda ću ti se ja priključiti. Znaš, kad ja vidim da se ti zakineš, da dokineš tijelu, sve njegove užitke koji su smrtonosni za dušu, ukopavaju dušu nazad do smrt materije, po Matej 8.13 i Jakovljev 1.13-15, e, onda kad ti meni budeš pjevao pjesmice, onda ću ti se ja priključiti, prijatelju, onda. Hvala te Isuse i volimo te Isuse. Dakle, Božja beskonačna, ovo su jedne od najboljih objava. Ja ću se zadržati koliko treba dana, jer ja jednostavno uživam u ovoj stvarnosti. Božja beskonačna očinska ljubav, e, to nama pripada oduvijek. Mi smo djeca te ljubave, ali smo mi krive zbog naše odluke i našeg otpora ako je ne uživamo. I oni koji je ne uživaju, koji se ne osjećaju beskrajno voljeni, 100% zaštićeni i opskrbljeni, oni su siročiće, nemaju oca. I stud je u njihovim srcima i strah. I zato gaze ljude oko sebe.
zbog straha za vlastiti život. I to vam je situacija u svijetu, jer nemaju oca na kojega se mogu osloniti, puni su brige i tjeskobe, ne vjeruju u njegova obećanja, ne osjećaju njegovo prisustvo, nemaju povjerenja u njegovu očinsku skrb i zato gaze i ubijaju sve oko sebe da nešto ušićari za svoj bijedni život koji vodi u smrt. I to vam je situacija. Ja hoću da vi znate zašto je to tako. Zbog ljudi koji su predali vlast nad svojim životima đavlu kroz ljubav prema sebi i svijetu. I to vam je situacija koja se više ne može zaustaviti na globalnoj razini, na pojedinačnoj može, i zato dolazi kraj. Dakle, objava 8.2.2.3, Božja beskonačna očinska ljubav. Ja želim, Otac, da uspostavite odnos sa mnom kao dijete sa njegovim ocem, ukazujući mi ljubav i povjerenje, i da ste uvijek sigurni da ću vam pomoći. O tome smo govorili jučer. Dijete ima potpuno povjerenje u svog oca da će mu uvijek pomoći, sve osigurati, uvijek ga pratiti, štititi. Ne može drugačije. I to je, kako smo čitali jučer iz objave 4.1.5.0, što u knjižici 64, nauči nas moli, i to je tek obilježje istinske djece. Jer kad su oni jedno s ocem, ili postaju jedno s ocem, kroz život u ljubavi, onda ta ljubav u njima jest otac i oni ga poznaju. I on im se objavljuje. I sve što piše u pismu, oni imaju srce. Ja ću staviti svoj zakon u njihova srca i svi će me poznavati. Hebrejima 10.11 i 10.16, nije li tako? Sasvim izvjesno. E oni on u srcu znaju, ja sam tvoj pastir, ništa ti ne nedostaje, čaša ti se preljeva. Psalam 23.1 i 5, oni znaju, ja sam tvoj Bog, ne boj se, ja sam s tobom, nemaš se čega bojati, ja te krijepim, ja te svojom desnicom podupirem, ja sam, nemoj se bojat, ja sam tu. Izaja 41.10 i 13, to njima u srcu odjekuje. Oni ne brinu, znaju, moj Bog koji je čista ljubav meni hoće namiriti svaku moju potrebu, to raskošno po svom bogatstvu u Kristu Isusu, po Filipljanima 4.19. Oni ne brinu. E tu, to je obilježje istinskog djeteta. Jesi li? Ne, nisi. Dogod je strah, dogod je briga, o Isuse, dogod su strah i briga u srcu, dogod je nemir, to dokazuje da si odvojen od njega, da nemaš povjerenja. Dakle, ja želim, Otac, čista ljubav, da uspostavite odnos sa mnom kao dijete sa njegovim ocem, ukazujući mi ljubav i povjerenje, da ste uvijek sigurni da ću vam pomoći. Zamisli to. Hoće li, može li Otac razočarati takvo dijete kojemu da potpuno povjerenje i spusti ruke? Ja mislim da ne. I da ste uvijek sigurni da ću vam pomoći i nikad ne dvojbite ili ne sumnjate u moju ljubav. Nikad. Kakve god da su okolnosti, ti znaš da je jedan iznad tih okolnosti. Da uvijek nadmoćno pobjeđuješ nad svim okolnostima jer te on ljubi. Po Rimljanima 8.37. I time samo što ćete steći čvrstu vjeru u moju ljubav spram vas, vi ćete mi uvijek prići poput djeteta kocu, pazi sad ovo, predstavljajući mi sve vaše poteškoće i brige i zaklinjući za moju pomoć, i ja ću vam pomoći. Dakle, ja hoću da vidite gdje se mi nalazimo. Sad je važno da shvatite gdje smo. Dakle, mi se nalazimo na ovoj zemlji na putu povratka u duševno stanje savršenstva, hvala ti Isuse, kroz ispravan način života u idealno uređenim okolnostima unutar sudbine od strane savršene ljubavi koja je naš Otac, čija mudrost je nenadmašna u ostvarivanju cilja. Sve je idealno. Mi smo na zemlji i okolnosti su tako uređene. Ovo je jako važno
Ako vas ovo dira, poslušajte seminar u Zadru, evo danas je počeo izlaziti. Jako je važno da vidite gdje je problem i kako se rješava. Jer je sudbina uređena da ti možeš riješiti problem, on ga ne može riješiti namjesto tebe. Dakle, okolnosti s kojima se susrećemo, što su za nas poteškoće, probleme i na našoj strani nevolja i briga, su tu da mi uspostavimo odnos, da umremo za sebe, da priznamo svoju nemoć, što dokida oholost, što nas odvaja od njega i što jedino može primiti milost kad se otkloni, jer on milost daje poniznim, oholima se protivi, po Jakovljevo 4.6 i 1. Petrovoj 5.5. Na razini prirode stvari, prijatelju, tu se da se vratiš kocu duševno, da postaneš istinsko dijete kroz ljubav, očistiš se od sve neljubavi i stopiš s njime kroz ljubav. I to je veliko svećenička molitva koju smo jučer čitali, Ivan 17, 21 i 22 i onda 26. Pazi, volimo te Isuse. Ja želim, ponavljam, da uspostavite odnos sa mnom kao dijete s njegovim ocem. Dakle, odnos. Na razini prirode stvari je, ja vršim tvoju volju koju si mi objavio, a to je ljubav, i trpim ono što si mi uredio u sudbine, da dokinem oholost, da se ponizim i da se očistim. Ja vršim spoznatu volju i trpim dozvoljeno zlo. Ja vršim dozvoljeno zlo od koga? Pa od bližnjega. On tebe ljevicom, a ti okreneš drugi obraz. Prava prilika za razvit se u ljubav. Jeste razumjeli? Ja njega ljubim, to je s moje strane, a s njegove strane trpim. A to je on dozvolio za moje najveće dobro. Što? Da razvijem ljubav. I pri tome ja umrem za sebe. I to je križ. I to je jedini put u život. Po Mateju 10, 38 i 39. Hvala ti Isus. Tko hoće sačuva svoj, uzmite svoj križ. Ako tko hoće i sa mnom, neko uzme svoj križ, neka me slijedi. Tko hoće sačuva svoj život, izgubit će ga. Tko izgubi svoj život zbog mene, kraljestva, evanđelja, volimo te Isuse, dobit će ga. Život za život. Jednostavno moraš umrijeti. Jednostavno na smrt. Hvala ti Isuse. Dakle, ja želim da uspostavite odnos sa mnom kao dijete sa njegovim ocem, ukazujući mi ljubav i povjerenje. Zamisli ovo. I sad imaš okolnost i ona je nepovoljna. Dakle, ta nepovoljna okolnost je poljubac tvog oca, tvojoj neljubavi. To je zagrlja i poziv, vrati mi se. Razumiješ? Ne možeš ti to riješiti sam. Ako ideš sam, otvrdnut ćeš u srcu, pojačat će se nevolja. Volimo te Isuse. Na tebi je da pogledaš gore i kažeš, ja znam da si ti uredio ovu okolnost idealno. I najprije ti imam nešto za reći u povjerenju. Volim te. Hvala ti Isuse. A onda broj dva, ja ne mogu bez tebe, pa daj mi snagu da se ja s time nosim. A onda tri, objavi mi jasnije svoju volju, što mi je za činit. A onda budi sa mnom. A onda pjesma. Volimo te Isuse. Isuse, ako ja ne pojedem na ovu knjižicu prije kraja predavanja, dobro da imamo rezervnu. Hvala ti Isuse. Ja želim da uspostavite odnos sa mnom kao dijete sa njegovim ocem, ukazujući mi ljubav i povjerenje. Što je povjerenje? Pa on zna najbolje. Sve je uredio za moje dobro, Rimljanim 8.28. Evo upravo sad, evo sad se sve odvija za mnom. Da li meni se ne čini da je to dobro za mene? Pa o tome se i radi. Da meni se čini, trebaš nadomjestica, on zna bolje. Ja sam uvijek učio sve ove koji se stave u moje vodstvo, da im je prva molitva u životu, prva molitva, on zna, ja ne znam. A onda ide ona druga, budi volja tva, ne moja, jer onda se više ne protiviš. On zna, ja ne znam. On zna, ja ne znam. To vam je idealna molitva. Kad vidiš nešto što ti izgleda da, nešto što ti se ne sviđa, a znaš da je dozvoljeno, najprije on zna, a ja ne znam. E sad, budi volja tva, ne moja, a sad, koja je konkretno tva volja, što mi je začiniti? Još ništa ne činiš. Sve su to unutarnji zahvate. Ne mičeš se s mjesta. Ili napraviš korak nazad, samo da ne napraviš neku glupost. Jer prvu stvar koju ćeš napraviti je vrlo vjerojatno glupost, jer ćeš reagirati iz prirodnoga, iz paloga.
Znači ništa nemoj raditi. Ništa. Korak nazad, zahvali, ispovijedi da ne znaš, da on zna bolje, prihvati njegovu volju, onda ga moli da te prosvijetli što je začin, e onda ga moli za snagu da on bude sa tobom i onda si već u pobjedi. Sve moguće je s tobom, jači je nego svi u svijetu, sve protivljenja, sve okolnosti. Po prvoj Ivanovoj 4.4, ti vjeruješ potpuno u njega, to je naša pobjeda. Prva Ivanova 5.4, gdje će ti biti kraj? Volimo te Isuse. Ukazujući mi ljubav i povjerenje i da ste uvijek sigurni da ću vam pomoć i nikad ne dvojbite moju ljubav. I time samo što ćete steći čvrstu vjeru u moju ljubav spram vas, vi ćete mi uvijek prići poput djeteta kocu, predstavljajući mi sve vaše poteškoće i brige i zaklinjući za moju pomoć i ja ću vam pomoć. Znači, nema da neće pomoć. Da, ali ja sam ga zamolio, još se ništa nije dogodilo, pa jesi čuo za povjerenje možda? Kad se pomoli, što je to? Briga je na njemu. 1 Petra 5.7, predao si mu sve pute, on će to izvest. Psalam 37.5, pjesma. Da li još na njemu je briga? Njemu si prepustio sve pute. On zna i vrijeme i mjesto. Ali što ću ja još? Pjevaj. Sad je pjesma. Sad ga hvali, slavi. Sad. Volimo te Isuse. Pa hvala ti Isuse. Jel' tako? E, sad je pjesma. I ja ću mu pomoć, jer ja također želim, pazi, zadobit vašu ljubav. Kako zadobija? Pa da nas oduševi s ljubavlju. Da nas preplavi s ljubavlju. Da nam se otkrije kao ljubav. Budući ćete onda iznova stremit k meni, kojeg ste jednom napustili vašom vlastitom slobodnom voljom. Budući da ćete onda iznova stremit k meni, govori palim bićima, kojega ste jednom napustili vlastitom slobodnom voljom. Otud vi ne smijete dopustiti ni jednoj nevolji da vas obori. Dakle, ispred svake nevolje, koliko god strašna, mi moramo staviti Oca. I onda sagledat nevolju, hvala ti Isuse, sa njegovim očima u zajedništvu s njime. I sve nevolje su onda jako male, jer ima jedan koji iznad svake nevolje. I on je može i hoće otkloniti ili urediti za naše dobro, ako mu mi damo priliku, kroz potpuno povjerenje, nevinu dječju vjeru i ljubav prema njemu. Što spriječava njegovo djelovanje? Evo danas ćemo naučiti. Zašto nama ne ide? Nama ne ide ne zato što su okolnosti protivne, nego mi stalno revoltiramo protiv tih okolnosti koje ne možemo promijeniti dok našu volju ne promijenimo. Koji je razlog zašto ljudi ne naprede? Okolnosti su idealne, nego su oni stalno protivne. Oni stalno gledaju panično kako promijeniti okolnosti da odgovaraju njihove fantastične ideje o bajkovitom životu na zemlji. I stalno su u protivljenju njemu i sve su gore i gore. I sve su mu dalje i ne osjećaju njegovu ljubav. I sve ih više vrag drži u vlasti, normalno, zato što streme za njegovim ciljevima. Otud vi ne smijete dopustiti ni jednoj nevolji da vas obori ili isto baci u depresiju, to bi bila riječ. Namjesto toga predstavite je meni, vašem Ocu od vječnosti, sa potpunim povjerenjem i uistinu primit ćete očinsku pomoć. Budući da je moja ljubav spram vas daleko više duboka, to je onaj Matej 7, 9-11, budući da je moja ljubav spram vas daleko više duboka nego ljubav i jednog zemaljskog oca prema svom djetetu. I onda su to čuveni Filipljani što smo jučer citirali, 4. poglavlje, stihovi 6 i 7. Pazi, ne brinite tjeskobno ni za što, nego u svemu molitvom i prošnjom iznosite svoje zamolbe Bogu. Pazi, sa zahvaljivanjem. Stvar riješena. To je problem, evo ga tebi, hvala ti od srca, ja sam sad u miru, amen. Mir i mir koji nadilazi sva, Kristov mir, koji nadilazi svako razumijevanje ili mogućnost shvaćanja razuma, čuvat će vaša srca i vaše misli u Kristu Isusu. Kako se to postiže?
Kad mi tjeskobno brinemo? Pa znate i sami, kad imaš problem. Jel' tako? Pazi. Hvala ti, Isus. I koje onda rješenje? Ljudi se ne mogu nositi s pritiskom sami, jer oni hoće sami riješiti. A problem je takav da oni ne mogu sami riješiti, da je preveliki pritisak. I onda se slomi, onda počnu tablete uzimati, doživljaju razne slomove, počnu pit, drogirati se, razne kompenzacije. Zašto? Jer su stalno u revoltu protiv njegove volje. Nije on njima kriv, to sami su se krivi. Ajmo iz početka. Pazi. Otud vi ne smijete dopustiti ni jednoj nevolji da vas obori. Namjesto toga predstavite je meni. Čega? Nevolju. Vašem Otcu od vječnosti sa potpunim povjerenjem i uistinu primit ćete očinsku pomoć. Zašto? Budući da je moja ljubav spram vas daleko više duboka nego ljubav jednog zemaljskog oca. To smo jučer rekli. Ako vi, ako zli, Matej 7, 9 do 11, znate svoju djecu dobrim darima obdariti ili darivati dobrim darima, koliko više će vaš Otac nebeski dati dobra onima koji ga zaištu. Dakle, više, koliko više. Pazi, ali baš shvaćanje, zato čista istina, baš shvaćanje o mojoj beskonačno dubokoj ljubavi u vama nedostaje. I stoga vi sumnjate i oklijevate. Dakle, ovo je tragedija i mi je nastojimo promijeniti na ovom seminaru. Ajmo iz početka, jako važno. Preporučam svima seminar sad u Zadru, Slobodna odluka volje, i onda se on veže na Budi volja tvoja, ne moja, na seminar u Splitu. Dakle, sudbina je uređena sa svim okolnostima i susretima od vječnosti, od strane Oca, koji je savršena ljubav i beskrajna mudrost. On ju je uredio prema našoj nekvaliteti, da unutar nje imamo priliku tu nekvalitetu promijeniti u kvalitetu, ako u suradnji s njime djelujemo ili vršimo njegovu volju. Pazi sad ovo, sudbena nam nije nametnuta, nego smo je prije utjelovljenja vidjeli. I vidjeli smo u slobodnom stanju da baš ta sudbina koju sad živimo idealno pogoduje da postignemo cilj, i vidjeli smo sva sredstva milosti koja nam on daje da možemo postići cilj, i rekli smo amen, i evo nas u utrobi majke i skida nam se sjećanje da u slobodnoj volji možemo donijeti svaku odluku i tako postići cilj. Znači, sve si već vidio, složio se, i tvoja sudbina, ovo je najvažnije, idealna da u njoj sad postigneš cilj. Koji? Da se promijeniš iznutra. Dakle, nemoj ni pokušavati promijeniti okolnosti. Odnos. Odnos prema Otcu koji je ljubav, tvoja volja. Da li ću ja podložiti sebe i da li ću ljubiti? Samo to te treba brinuti. Ajmo iz početka, samo ovu rečenicu. Ali baš shvaćanje o mojoj beskonačno dubokoj ljubavi u vama nedostaje, i stoga vi sumnjate i oklijevate. Dakle, ljudi se susretnu sa nepovoljnim okolnostima. Što sam ja Bogu skrivio? Najprije si griješnik, i to najveći, nema većeg od tebe. Najveći zločinac koji postoji, jer si počinio najgori grijeh, ubio si ljubav u oholosti na početku svog postojanja kad si pao. To je broj jedan. Broj dva, ta sudbina nije za kukati, za pomaga, što sam ja Bogu skrivio, jer si usred milosti. Ta sudbina je da te vrati k sebi, da se promijeniš, inače ode ti svojom krivom pameću nazad u bezdan. Idealno, znači idealne okolnosti. Nemoj nastaviti promijeniti okolnosti, nego sebe u odnosu na njega. I kad se to promijeni, okolnosti se mijenjaju. Jeste razumjeli ovo? Dobro. Ovdje ćemo stat, prelazimo na drugu objavu. Objava 7.3.5.3. Ne bi vjerovali koji je naziv. Božja beskonačna očinska ljubav. Zamisli, još je u stoji beskonačna. I onda još očinska. Moja ljubav, evo ga, gledamo u nevolje, u prepreke, na zemaljskoj stazi, koje su tu idealno uređene da postignemo cilj, ako se povežemo s njime. Pazi, moja ljubav će vas ponijeti preko svih prepreka, ako mi vi povjerite sebe i ne želite ništa drugo nego ispuniti moju volju. Ajoj. Ne svoju volju, ne svoje prohtjeve, ne svoje gušte. Najbolje kad si izgovaraju na djecu. Ma ja, to mi je zbog djece, znaš, da njima osiguram. Sigurno ne život u vječnosti. Ajmo iz početka. Ovo ću vam povezati zašto sam preskočio, je jako važno. Pazi.
Ali baš shvaćanje, dakle shvaćanja, vi morate ući u njegovu ljubav. Nastavljamo ono što smo jučer započeli, a tu ljubav nam je pokazao na križu, pa ne propustite jučerašnje predavanje. I onda što sporedite ljubav roditelja na daleko nižoj razini sa njegovom beskrajnom ljubavlju koja isto tako funkcionira, o čemu u ovoj objavi. Znači mi moramo ući u tu ljubav, ali nama to izmiče. Pazi, ali baš shvaćanje o mojoj beskonačno dubokoj ljubavi u vama nedostaje. I stoga vi sumnjate i okljevate i ne prolazi molitva. Druga objava. Moja ljubav će vas ponijeti preko svih prepreka samo ako mi vi povjerite sebe i ne želite ništa drugo nego ispuniti moju volju. Znaš koja je njegova volja? Pa da vjeruješ u ime njegovog sina Isusa Krista i da vršiš zapovjede. 1 Ivanova 3.23. Drugim riječima, da imaš vjeru Isusovu i da vršiš zapovjede. Po Otkrovenju 12.17 i 14.12. Samo to. Prava vjera u Isusa, predanje i onda život u ljubavi do kraja. Ništa drugo, nikakve filozofije, nikakve puno priče, čitanja, nikakve puno molitava, konkretno, nesebično, žrtveno, istinski, po primjeru Isusa Krista. E onda vidi, hoćeš li biti dobro. Sve drugo je uglavnom gubitak vremena. Uglavnom. Napuhuja, ne izgrađuje, po 1 Korinčanima 8.1. Dakle, moja ljubav, očinska, a koji je to? Svemogući Bog. Pa li on ima možda snage na raspolaganju da on mene podigne iznad prepreke ili da otkloni to? Pa svemogući Bog. Pa kad je mogao Crveno more razdijeliti, pa valjda može neku tu situaciju meni na poslu riješiti. Ja mislim da može. O, volimo te Isuse. Jel tako ili nije tako? Sasvim izvjesno. Moja ljubav će vas ponijeti preko svih prepreka. Ovo uzmete, danas govorimo o našoj volji u odnosu na njegovu volju, jer to je uspostavljanje odnosa dijete-otac. Volja, volja. Ako, znači preko svih prepreka, ako mi vi povjerite sebe i ne želite ništa drugo, niš, samo ispuniti moju volju. Ja sam primijetio iz svog suživota sa vjernicima da se oni ne zanimaju doista s time koja je njegova volja. Ukratko, njegova volja je da živimo ljubav koja mijenja našu palu prirodu ili neljubav nazad u izvorno stanje ljubavi, i tu je ljubav on utjelovio u Isusu i zato je Isus naš put, a njegova je uputa da se ljubimo, je li tako? I to je njegova crkva. Dakle, vi bi trebali po cijeli dan, kao i ja i svi drugi, samo razmišljati sa tim naočalama, vidje svoj svijet, da li ja ljubim sve koji mi prođu putem kao što je Isus mene ljubio. Da li se žrtvujem, da li im služim, da li ih trpim, da li opraštam, da li sam dugo trpio, i samo to je put. Sve drugo je gubitak vremena. Molitva ne mijenja dušu ni mrvicu. Vjera ne mijenja dušu ni mrvicu. Čitanje Biblije ne mijenja dušu ni mrvicu. Pjevanje pjesmica ne mijenja dušu ni mrvicu. Post ne mijenja dušu ni mrvicu. Sve pomaže, sve pomaže ako je pravilno upotrebljeno da nam pomogne da ljubimo, da to promijeni našu dušu. Jeste razumjeli? I zato je moguće Mateju 7.21-23 da Isus kaže kako će mnogi onaj dan reći gospodaru gospodar, ali neće ući u kraljestvo. Zašto? Jer nisu vršili volju moga Otca koji je na nebesima. A oni će reći, nismo li mi prorokovali, zle duhove izgonili, mnoga druga čudesa činili, ja ću reći, odlazite od mene, ne poznajem vas, to znači vaša priroda, moja priroda ne mogu biti na istom mjestu, vi koji činite zlo. Amen. Jeste razumjeli? I ako vas u crkvi ovo ne uče, gubite puno vremena. A uglavnom vas ne uče, znate zašto? Pa ne znaju ni oni. Dobro, moja ljubav će vas ponijeti preko svih prepreka samo ako mi vi povjerite sebe i ne želite ništa drugo nego ispuniti moju volju, budući je moja ljubav spram vas bezgranična. I kad bi bili sposobni, evo ga, zamisliti, zato smo jučer držali predavanje, ukazali koje slike nam pomažu u zamišljanju i da nas ljubav prožme. I ako bi bili sposobni zamisliti stupanj moje ljubavi, vi ne bi više doživjeli nikakvu nevolju ili brigu.
Znači, on želi da smo mi potpuno opskrbljeni u preobilju, bez straha, bez nevolje i bez brige. E, to je život u Isusu Kristu u pobjedi. Ali samo u zajedništvu s njime. I to već sad. Čitajte 23. psalam, pa ćete vidjeti o čemu govori. Da te on vodi k zelenim pašnjacima, da te po putu štiti. Hvala ti, Isus, da te zbog svog imena, ili ti ga prethodi tebi na stazi pravednosti, da je s tobom, da te nije strah od ničega, jer on te štiti, da su neprijatelji tamo netko, ali ne mogu se približiti stolu koji je bogato postavi, da te pomazuje, da si u dobrom pomazanju, da se čaša izljeva, da imaš za dijeli drugim, jer blaženije davat nego primat, da te sve dane života prate sreća i milost, dobrota i milosreća, i kad umreš ideš k njemu i živiš s njime zauvijek. Meni to ne izgleda da ćemo mi jednog dana biti dobro, meni to izgleda da ću sad biti dobro. Jer on kaže, Gospod je moj pastir, sad, nekad umrem. Volimo te, Isuse, i hvala te, Isuse. I kad bi bili, evo ga, ovdje se vežemo na juče. Ponavljam, ovo nam je jedna od najboljih objava. Sve skupa i najvažnije, ovo što danas čitam. I iz ove objave je onaj citat na plakatu. Znate, ovo, samo često, iskreno, zamislite da vas ja držim za vašu ruku i čuvam. Zamislimo, otac tu. I nas dva u šetnju. O Isuse moj, ne mora zva nikoga da te štiti po putu, nijednog sveca. Zašto? Jer s tobom je jedini svet. Ja sam jedini svet, kaže on. Otkrovenje 15.4. Isuse, hvala ti. Dobro, ajmo iz početka. I kad bi bili sposobni zamisliti, pa onda zamisli dok ne budeš sposoban. Ja sam primijetio da nakon sveg ovog višegodišnjeg zamišljanja, ja zamišljam bolje nego ikad. Postao sam majstor u zamišljanju ovog, da me otac ljubi. Hvala ti, Isuse. I kad bi bili sposobni zamisliti stupanj moje ljubavi, vi ne bi više doživjeli nikakvu nevolju ili brigu, budući bi znali. Ljubav zna. Kraj Ivana, prva Ivanova peto povijesta, mi znamo da sav svijet ozli, mi znamo. Hvala ti, Isuse, ljubav zna. Hvala ti, Isuse. Budući bi vi znali da ću ja, svemogući Bog, naš otac, moje zaštitničke ruke držat nad vama i štitit i blagoslovit vas. E, to je dobar pastir. To je slika očeve ljubave. Pa ne propustite seminaru u Rijeci, poredba o dobrom. To znači slika kroz koju nam pokazuje svoju ljubav i zakonitosti njezinog djelovanja. I nemojte ni knjižicu propustiti s tim nazivom, izvanredna je, to je 75 knjižica, ne bi vjerovali, poredba o dobrom pastiru se zove. Hvala ti, Isuse. Ja, meni dođe pojes, koja ovo radost, milost, da ti otac koji te ljubi govori o sebi i otvoreno, Ivan 16.25, ne više u slikama koje su za ljude zagonetke, pa ne razumije, pa dođe vrag, pa im otmije riječ nema u njima učinka, po Mateju 13.19, nego ti on ovako otvoreno podsjećate na ono što je rekao, podučava o svemu, po Ivanu 14.26 i uvodite u svu istinu, ne dio istine, jer je on svjetlo, u njemu nema tame, po Ivanu 16.13, prvo Ivanu 1.5, nismo li mi blagoslovljeni, da nam otac govori, ne neki ljude koji ništa ne hvataju. Jer ne zna ni, on nema ni početak ni kraj, on ne zna ni glava ni di je rep. A otac zna sve. Zašto? Pa bio je tamo kad je počelo, hvala ti, Isuse, i bit će tamo kad dođemo do kraja. Isuse, hvala ti što moj otac zna. Matej 6.8 i 32, moj otac zna. I to je meni sve što ja trebam zna. Dakle, iz početka. I kad bi bili sposobni zamisliti, pa onda gledaju križ. Juče smo rekli, obava 6.3.3.1, beskrajna očeva ljubav. I onda ako je ne možeš zamisliti, tako gledaj žrtvu. To je pokazatelj, to je vječni dokaz. Ovo sam ja, toliko te ljubim. Je li tako? Zar nije rekao, evo, ovo je ljubav. Prva Ivanova 3.16. Vidi to. Evo, toliko te ljubim. To sam ti dao najdraže, pa daću ti sve ostalo. Ivan 8.32. Dakle, i kad bi bili sposobni zamisliti stupanj moje ljubavi, vi ne bi više doživjeli nikakvu nevolju ili brigu, budući bi znali da ću ja, otac, moje zaštitničke ruke držat nad vama i blagoslovit vas. Međutim, evo ga, vaše tjeskobne sumnje,
me drže na udaljenosti od vas, tako da puna snaga moje ljubavi ne može ostvariti učinak. Zašto? Jer je sumnja, nevjera i strah otpor na našoj strani zbog neljubavi, i on ne može na silu slomiti taj otpor, jer bi dokinuo božanski red, dokinuo bi našu slobodnu volju, dokinuo bi naše postojanje, i ako nas želi blagosloviti, ne može, jer nam je srce zatvoreno. Ali vaše tjeskobne sumnje, zato kaže u Filipijanima 4.6, ne brinete tjeskobno ni za što, nego u svemu, uz molitvu i prošnju, iznesite svoje zamolbe Bogu sa zahvaljivanjem. I mir Kristov, koji nadilazi mogućnost shvaćanja, moraš ga doživjeti, čuvat će srca vaša i misli vaše u Kristu Isusu. Nismo li mi blagoslovljeni? I ja moram dozvoliti da se ovo dogodi. Što? Pa da ostanemo bez njegove ljubavne potpore i blagoslova. Ako ne želimo ograničiti vašu volju, koja mora stremiti k meni u potpunoj slobodi. Ali premda vam ja nastavljam govorit da vas ljubim sa svom silinom i da se ničega ne trebate bojati. Recimo Izaja 41.10 je predivan, pogotovo u proširenoj verziji. Ne boj se zagrade, nemaš se čega bojat, zatvorene zagrade, jer ja sam s tobom. Ja te krijepim svojom moćnom desnicom. Zamisli, njegovu desnicu te podupire. Ne boj se, jao što ja volim. On svaki put dođe sa porukom ne boj se. Se to primijetili? Hvala ti Isuse. Ali premda vam ja nastavljam govori da vas ljubim sa svom žestinom i da se ničega ne trebate bojat, vi morate dobro proučiti ove riječi unutar vas. Znači, moraš dozvoliti riječi da te natopi, da ti on iznutra osvijesti, da njegov duh posvjedoči tvom duhu, da te ljubi, da je s tobom, da te štiti, da on jest dobar pastir. Iako vam ja govorim neprestano da vas ljubim svom silinom i da se ničega ne trebate bojat, vi morate dobro proučiti ove riječi unutra vas, jer jedino onda vas njihov učinak može prožet i učiniti vas uistinu sretnim. Zašto? Pa on je u toj riječi. On je u riječi. On ti dolazi u susret u riječi. I ako ga primiš tako i daš mu priliku, on će ti progovoriti, on će te osnažiti. O Isuse, on će te okrijepiti. Evo ga, zamislite oca koji vjerno vodi njegovu djecu za njihovu ruku i neće dopustiti opasnostima da im pristupe. To je unator svim protivnim okolnostima, ti pogled podigneš k njemu i kažeš: volim te i uznam se potpuno u tebe, ti si moj Gospod i moj Bog i moj ljubljeni otac. E onda idu anđeli, onda Psalam 91 stihovi 10-12, e onda on kaže idite, e onda ti se noga neće spotaknuti o kamen, e onda se neće približiti nevolja tvom šatru, e onda anđel Gospodnji stoji oko tebe da te izbavi, po Psalmu 34.7. Onda anđeli, onda sluge Božje, onda oni lete i ostvaruju njegov naum. Zamislite, ovo je udarna, jedna od udarnih rečenica, imam onu sa naslovnog, sa plakata. Zamislite, to mi zamišljamo, oca koji vjerno vodi njegovu djecu za njihovu ruku, prirodnog oca, i neće dopustiti opasnostima da im pristupe. Očeva je ljubav doista nesebična i jedino želi dijete učiniti sretnim. Ali dijete mora također neustrašivo ostati blizu oca i mora činiti što otac traži. To je važno. Mora htjet vršiti njegovu volju. I ovo je što bi vi trebali također napraviti. Kako? Evo ga. Koja je njegova volja? Što otac traži? Pa evo, ja vam pišem, hvala ti Isus, jednu novu zapovjed koja je stara zapovjed. A to je: ljubite jedni druge.
I ovo je što bi vi trebali također napraviti, time što ćete vršiti moje zapovjede koje sam vam ja jedino dao tako da bi vas mogao učiniti neopisivo sretnima. Ako vršite moje zapovjedi ljubavi spram Boga i vašeg bližnjega, vi ćete mi također pružiti veliko zadovoljstvo, jer onda ćete se vi dobrovoljno vratiti k meni. Zamisli, kroz ljubav se vraćamo njemu koji je ljubav. Ma kako to? Pa jednostavno, jer povratak nije u prostoru i vremenu, nego je povratak u izvorno stanje, to je duševna kvaliteta, pa se mi iz neljubavi mijenjamo u ljubav, tako da ljubimo. Kako? Kako nam je da upute. Stoga se mi njemu vraćamo savršenoj ljubavi, tako da vršimo njegove upute, što su da ljubimo, kako je on nas ljubio, jer to je ljubav, i tako se naša priroda mijenja, i mi postajemo opet poput njega, i to je povratak. Religio, povratak Bogu. Ako vršite moje zapovjedi ljubavi spram Boga i vašeg bližnjega, vi ćete mi također pružiti veliko zadovoljstvo, jer onda ćete se vi dobrovoljno vratiti k meni, vi ćete dobrovoljno uhvatiti moju ruku i dopustiti sebi biti vođenima na vašoj budućoj staze života. Od tog trenutka nadalje vi ćete biti oslobođeni od sve nevolje i brige. Otkad staviš svoju ruku u njegovu ruku. Što to znači? Nema ruke, nema ruke. To znači ti me vode. Kako me on vodi? On mi kaže čine. Ja činim i on me vodi. Što on rekao da činim? Da ljubim. Ako ljubim i sve drugo prepustim njemu, sve ljudske reakcije, sve okolnosti, sva svoja stanja i stavim ruku u njegovu, ako dozvolim da me vodi tako što činim što mi je rekao i onda ne brinem o ljudskim reakcijama, o protivnim okolnostima, o mojim negativnim stanjima, logično sam u neljubavi, e onda on stupa na scenu. E onda. I ako se vi čudite zašto on kod vas ne stupa na scenu, to je zbog ovog. Najprije ne vršiš njegovu volju, a onda su te sve reakcije krive. Onda su u protivljenju protiv svega što se događa i stalno si van njegove volje. I onda još otvrneš u svojoj volji zato što si već bio u krive. Ajmo iz početka, ovo je baš bitno. Ako vršite moje zapovjede, to vam je kršćanstvo, po tome će poznat da smo njegovi učenici. Ivan 13.35, ako se ljubimo, ne ako pjevamo pjesmice, ako pomičemo gore našom vjerom, hvala te Isuse, volimo te Isuse, ako znamo cijelu Bibliju na pamet, s lijeva na desno, s desna na lijevo, sredine, desno, sredine, nazad, nego, volimo, ako, samo tako. Evo, čitajte Ivana 13.35 dok ne shvatite o čemu govori. Po ovom će svi poznati da ste moji učenici, ako imate agape jedni među drugim. Amen. Ako ne moramo, nisi prisiljen, vršite moje zapovjedi ljubavi spram Boga i vašeg bližnjega, vi ćete mi također pružiti veliko zadovoljstvo. E, jer onda ćete se vi dobrovoljno vratiti k meni, vi ćete dobrovoljno uhvatiti moju ruku i dopustiti sebi biti vođenima na vašoj budućoj stazi života. Što to znači? U svemu što slijedi u našem životu. Od tog trenutka nadalje, vi ćete biti oslobođeni od sve nevolje i brige. A što ako sam pun brige i nevolje, pa nisam u principu stavio svoju ruku u njegovu, jer ne vršim njegove zapovjede. Od tog trenutka nadalje, vi ćete biti oslobođeni od sve nevolje i brige, budući ću se ja za vas pobrinut ovima. E onda otac brine. Zar je teško shvatiti da nebeski otac brine kad znamo da je on neusporedivo bolji od zemaljskog, a zemaljski brine za svu svoju djecu, volimo te sa svim svojim snagama i svim svojim tjelesnim i materijalnim mogućnostima, nije li tako? I onda je nama teško shvatiti, pa onda ne propustite juče, jer to predavanje od juče vam daje sliku kako shvatiti ljubav. Najprije roditeljsko, pa onda ovu na križu i onda to povezat da možemo primijeniti u djelovanju, hvala ti Isuse, kad budemo molili ili prebacivali brigu na njega. Budući ću se ja za vas pobrinuti ovima, budući ću se ja za sve pobrinuti, pazio, namjesto vas, zamisli to. Usudio se reći da će se on brinu namjesto nas. Pa zar roditelji recimo ne brinu? Mi smo ovdje na fakultetu ljubavi da diplomiramo i doktoriramo i magistriramo božansku ljubav.
I sad mi smo na fakultetu i nama se treba samo baviti sa ljubavlju, to je Matej 6.33, traži kraljevstvo ljubavi prije svega i ode na praksu, je li tako? I onda naš roditelj ili naši roditelji nama plaćaju stan, ako smo u drugom gradu, plaćaju režije, daju nam za džeparac, šalju nam autobusom hranu, kuhanu i sve, samo da možemo studirati, daju nam praksu, je li tako? Pa zar nije naš nebeski otac bar toliko dobar? Ja mislim da jeste. Zašto ga ne poznaješ, prijatelju? To je pitanje, pitanje godine. Zašto ga ti toliko ne poznaješ da mu ne možeš prebaciti svoju brigu, da nemaš povjerenja u njega, da će on sve urediti samo ako ti živiš ljubav? Ti se trebaš zapitati zašto je to tako. Ja ti znam odgovor, već sam ti ga rekao, ali evo, otkrij ga sam. Zašto ja njemu ne vjerujem toliko da vjerujem da će on sve brige uzeti kako je obeća, 1 Petra 5.7, da će on sve urediti, da će sve izvesti na dobro, po Rimljanim 8.28, Psalmu 37.5, zašto mu... Pa ne poznajem ga. Nije on meni jedan, tebi drugi, on je svima isti. On je nepristran, Bog nije pristran, djela 10.34, Rimljanima 2.11, on je uvijek isti i nepristran. Zašto ga ja ne poznajem toliko da mu mogu da sve svoje brige? To je pitanje godine. Hvala te. Pa ti moraš brinuti. Ne moraš. Kad ti na njega prebaciš sve svoje brige, prijatelju, ne treba ti više matematička da bi shvatio da ti ne ostane ni na brige, jel tako? Ako on kaže sve svoje brige prebacite na mene, a ja to uspješno napravim, koliko onda briga ostane na mene? Nema briga. Hvala ti Isuse. Pazi, evo ga. Budući će vas, znači budući ću se ja za sve pobrinu namjesto vas, budući će vas moja moć i snaga nosit preko svega što se čini da vas ometa, pazi sad ovo, na vašem putu prema gore, na vašoj stazi uspona. Staza ide gore prema njemu, ima prepreke, protivnike, ali on je s nama, ne možemo sami. Ali staza ide gore, usavršavanje. I pazi sad, evo rečenica sa plakata. Samo, često, to smo mi, razvij svjesnost i iskreno zamislite da vas ja držim za vašu ruku i čuvam vas. To je istina, samo mi nemamo tu svjesnost, nemamo tu vjeru, a on ne može na silu djelovati. Zamisli koji smo mi jadnici, siročići. Nemamo Oca Nebeskog. Mislim, pusti teoriju. To su siročići, jadnici. Zar nije tako? Sasvim izvjesno. Hvala ti Isuse i volimo te Isuse. Samo često i iskreno zamislite da vas ja držim za vašu ruku i čuvam vas. Da vas ja ljubim i da mi je stalo da sazrijete, to bi bilo da se usavršite ili očistite od svega nečistoga. Da vas neću prepustiti mojem protivniku, što je Sotona na hebrejskom, jednom kad se okrenete k mene, pazi ovo, vašom vlastitom slobodnom voljom. Jer smo ovdje da sami odlučimo ispravno i tako okrenemo krivo donešenu odluku volje. I u trenutku kad donesemo ispravnu odluku volje i kad se tako njemu predamo, e onda mu prepadamo. E onda on može biti naš gospodar i onda on upravlja našim životom i onda smo mi u njegovoj skrbi. Ali mu mi moramo predati to gospodarstvo nad nama, ne može na silu. Jeste razumjeli ovo? I zato on ne može djelovati u životima ljudi jer se nisu doista odlučili za njega u svoj istinitosti. Oni su htjeli dosta toga zadržati za sebe, samo neki dio bi, oni koliko bi mogli od njega izvući koristi, ne, mora biti skroz. Pokušajte proniknut u prirodu mojeg božanstva ili ljubavi još dublje. Koje je sama ljubav, jer Bog je ljubav. Ali ljudi ne proniču kolika je to ljubav. Hvala ti Isus. Pokušajte proniću samu prirodu mog božanstva koja je sama ljubav i vi ćete sve više i više osjetiti da Bog ljubavi neće željeti vašu nesreću, da će ona biti držana na udaljenosti samo ako bi ga slijedili. Ovo što smo mi jučer govorili na pitanje o tome da li će se i kako Lucifer spasiti, to je samo to.
Jer svatko može proniknuti u tu ljubav, i kad proniče, onda mu se ljubav objavljuje, onda on vidi zakone ljubavi i onda vidi apsurd ljudskih zaključivanja i potvrđivanja toga od strane slova pisma kojega ne razumiju, jer jednostavno prirodu božanske ljubavi ne razumiju. Recimo da je savršena. To je priroda. Ja s ljudima pričam na razini prirode stvari. Da oni razumiju kroz ljubav, prirodu božanske ljubavi, znali bi da je savršena. Znali bi što to znači. Znali bi da tu ljubav prati savršena mudrost i savršena izvedba. I znali bi da Bog i Otac ne bi mogao biti savršena ljubav, savršena mudrost i savršena izvedba kad bi jedan propao vječno, to bi bio za njega poraz. A kamoli tolike duše. I to njima izmiče. Zašto? Ne poznaju ljubav. Zašto? Pa bez ljubavi su. Zašto? Ne žive ljubav. Ste razumjeli ovo? Svaki koji vjeruje u vječno prokletstvo, kad mu se ukaže, samo pokazuje da nema ljubavi dovoljno. Jer ljubav mu se objavila. I isto to važi za život. Kad ti njega poznaješ kroz ljubav, koji je tvoj otac, jer ga poznaješ kroz ljubav, tko ne ljubi Boga ne pozna, jer Bog je ljubav. 1. Ivanova 4, stihovi 7 i 8. Kad ti njega poznaješ kroz ljubav, vi živite u zajedništvu. On ti se objavi. Ivan 14.23, Ivan 14.21. Pa ti znaš kakav je on. Ti sve ovo znaš u srcu. I evo sad protivna okolnost. Koga briga za okolnost? Moj tata izna svih okolnosti. To je ko u brojevima 13 i 14. Izrael dolazi u obećanu zemlju. To je slika duhovnog čovjeka koji mora svlada sve što u njemu još Bogu protivno. Sva zla i nečistoće. I onda se on suočava s okolnostima koje su tome podudarni. Evo sad on idu izviditi u obećanoj zemlji. Izvidi što obećano zemlje, to je znači pogled na ono što nam pripada, što tek moramo osvojiti. I sad izvidnica ide ili promišljanje onome što nas čeka, a moramo osvojiti. I on je rekao, dao sam vam, evo vam je, ali vi morate stupiti, imate sa mnom, imate s vama moju snagu, bit ću s vama cijelo vrijeme, kao što sam bio s Mojsijem. I evo sad njih, i sad vlastito razmišljanje, da ima, tamo je fino, lijepo je, plodovi su veliki, cvatu, lipe, hvala ti Isuse, muzika svira, ali ljudsko razmišljanje, gradovi su veliki i divovi su tamo. Gradovi su ogromne neistine, jer gradovi predstavljaju doktrine, a divovi su ogromna ljubav prema sebi. I one su se prepali i donijeli su zloglasni izvještaj. Iskušavali su Boga, to znači nisu mu vjerovali na riječ. Samo Jošua i Kaleb su ostali vjerni. Oni su jedini od 3 milijuna Izraelaca ušli u obećanu zemlju. Svi koji su rekli ne možemo su umrli u pustinji, jer on je učinio s njima, brojevi 14.28, točno kako su rekli, kako ste govorili u moje uši, tako će vam biti. Jeste ovo razumjeli? Volimo te. Dakle, nije da nisu mogli osvojiti obećanu zemlju, jer rekao je, evo vam je, dajem vam je, ja sam s vama. Ali oni su išli po svojoj pameti bez njega i nisu bili poraženi od divova kojima su se u očima čili kao skakavci, volimo te Isuse, nego su bili poraženi od svoje nevjere. Jer da su vjerovali, sve mogući bi bio s njima i onda bi rekli poput Jošua i Kaleba, možemo je osvojiti, Bog je Gospod s nama, je li tako? Sasvim izvjesno. E tako se mi moramo suočiti s okolnostima. Ne da ti počnu noge klecat kao Šaulu, volimo te Isuse, nego hvala tebi Isuse, ti pogledaš na okolnosti iz njegove perspektive. Onda okolnosti postaju sve manje, a on sve veći. I onda vas dva zajedno nema problema. Jer vidite gdje su ljudi poraženi. A voli, njega porazi kvržica jedna. Vidi kvržicu, gotovo, raspa sistema, kršćanstvo mu se sruši ko kulat karta. Valjda mu treba prvo pasti, jer je njegov Bog svemogući možda veći od kvržice. A? Što vi mislite? Koliko on veći od kvržice? Ili veći od ne znam čega, uzeo sam bilo što. Znači, gotovo, raspa sistema. Sve super dok se pjeva, ali kad se treba suočiti sa problemom, sa nevoljom koji nadilazi naše mogućnosti, gotovo. E, tu pokazuješ kome vjeruješ, s kime si u zajedništvu. Tu moraš staviti njega ispred sebe, hvala te Isuse, i vjerovati u njega u potpunosti. E, to je odnos dijete otac. Izrael je bio poražen, ne zbog divova i gradova, nego zbog nevjere. Iskušavali su ga, hoće li ili neće ispuniti se. On je rekao, gotovo, priča gotova. Obećana zemlja vaša, ja sam s vama, samo krene. Isuse u pomoć. Dobro, hvala ti Isuse.
Pokušajte proniknuti u prirodu mog božanstva još dublje, koje je sama ljubav, i vi ćete sve više i više osjetiti da Bog ljubavi neće željeti vašu nesreću, da će ona biti držana na udaljenosti samo ako bi ga slijedili. Evo ga, ako samo uhvatite moju ruku koju ću ja uvijek pružiti k vama, ako hodate sami i hodate sa mnom, ja ću uvijek pružiti ruku i samo je uhvati. Zamisli da ti ja pružam ruku, zamisli da te držim za ruku, zamisli da te štitim, jer to je istina. O Isuse, pazi sad ovo. Ovo je slika koju svi roditelji znaju kad je dijete malo. Moje oči vas neprestano motre i prepoznavaju sve opasnosti. Da li doista vjerujete da će vas moja ljubav ostaviti nezaštićenima u takvim opasnostima? Da li mislite da ću vas pustiti da hodate sami čak ako ste to željeli? Pa ljubav ne može ostaviti. Koji roditelj, ako ima malo dijete, ne gleda stalno da li dijete ide negdje, da ga auto pogodi, da negdje padne, da nešto razbije, da mu nešto padne na glavu, je li gladan, je li žedan, je li ga možda hvalati Isuse, neka mačka misli ogrebat, past ugrist, ne znam već, stalno, je li stalno? Je li on možda malo bolji od takvog roditelja, što vi mislite? Ja mislim da on puno bolji. A gdje si ti, prijatelju? Koliko on tebi bolji? Nije valjda tvoj prirodni roditelj bolji od nebeskog roditelja? Nažalost, većini jeste. Pazi, ajmo iz početka. Hvala ti Isuse. Pokušajte, to nam je poticaj, hrabrenje za sve. Ovo ti moraš napraviti. Pokušaj proniknut u prirodu mog božanstva još dublje, koje je sama ljubav. I vi ćete sve više i više osjetiti da Bog ljubavi neće željeti vašu nesreću. Ovo s čim se suočavamo, da će ona biti držana na udaljenosti samo ako bi ga slijedili. Ako samo uhvatite moju ruku koju ću ja uvijek pružiti k vama, ako hodate sami i hodate sa mnom, moje oči vas neprestano motre. Isuse, ako ovo nije opuštajuće, ja ne znam što je. Moje oči vas neprestano motre i prepoznaju sve opasnosti. Da li doista vjerujete da će vas moja ljubav ostaviti nezaštićenima u takvim opasnostima? Ne, neće. Da li mislite da ću vas pustiti da hodate sami čak ako ste to željeli? Kao tebe nije, kao dijete, ono, kao ma pusti ti, kao roditelje zaboravio. Kad je dijete reklo pusti, roditelj odmah pustio i zaboravio na dijete, jel tako? Evo, ne treba, ja mogu sam. Čim je dijete to reklo, roditelj odmah zaboravio na dijete, jel tako? Sasvim izvjesno, ne. Ja vas slijedim budući znam vas i vaša srca, i budući znam da pripadate mene kao rezultat vaše volje. Kad se mi odlučimo za njega i dokinemo ono što smo ranije napravili krivo, kad smo odabrali Lucifera, e onda on ima pravo nad nama. Ste razumjeli? Mi mu dajemo pravo da gospodari našim životom. Znači, ti pod križem moraš dokinuti krivu odluku sa ispravnom odlukom. A ispravna odluka da mu se predaješ nakon pokajanja i da si ga odobrao za gospodara, tako da si odlučio vršiti njegovu volju koju vršiš tako da ljubiš. E onda on ima pravo. E onda nema tjeskobe, nema brige, jer onda on sve uređuje. Onda, ne prije. Ali bit ćete izloženi pritisku i opterećeni sve dok hodate sami, ne hvatajući moju ruku. Aha. Eto ga na. A ja sam mislio da ja baš moram biti opterećen pritiscima i biti stalno u problemima. A to je sama koja ne želim uhvatiti. A kako ono ja hvatam tvoju ruku, oče? Pa predam ti se, donesem ispravnu odluku i živim u ljubavi. Aha. Ali bit ćete izloženi pritisku i opterećeni sve dok hodate sami, ne hvatajući moju ruku. I doživjet ćete probleme koji će vas podsjetiti na mene. Što to znači? Pa nećeš moći sam riješiti probleme. Znači, nisi morao ući u probleme da si ostao s njime i držiš ga za ruku. Ali ako hoćeš bez njegove ruke i time si na putu propasti, onda ti on daje probleme po putu da te spasi od još veće propasti i podsjeća te na sebe. I što se onda događa? I doživjet ćete probleme koji će vas podsjetiti na mene i nagnat vas da me zazovete.
i ja ću biti s vama u svakoj nevolji duše i tijela, jer moja ljubav vam je uvijek blizu i jedino čeka na vaš poziv kako bi opet hodala pored vas i osigurala vam pouzdanu zaštitu koja će učiniti da se osjećate sigurnima i zaštićenima, budući ćete vi onda hodati, pazi, svjesno pored mene. To znači u svjesnosti da je on pored nas. Ne izgubite ovu svjesnost o mojem prisustvu. Ovo je izvanredno važna objava. Ovo je jedna od najboljih što imamo. O svjesnosti o njegovom prisustvu. On čak uputu daje kroz jednu drugu objavu da ga molimo za svjesnost o njegovom prisustvu. Ja to molim svaki dan. Ja molim tu molitvu svaki dan. Ja tu molitvu molim vrlo često, ako ne uvijek, kad se nađem s ljudima na sastanku. Jer ja obično molim, bilo za sebe, bilo pred nekime, ja znam da si ti tu, ali ja te molim da ti budeš živo prisutan u našim srcima, da smo mi svjesni tvog prisustva. Ja još znam dodat nekad i da sam ja svjestan zakona vječnog reda, da ja znam točno što mi je za činit i da ti znaš moje srce. Molite za svjesnost o ovom njegovom prisustvu, da je tu i držite ga za ruku. I kad su protiv, daj mu, aj probaj da li je ovo istina. Ajde, kad su oko, ajde daj mu povjerenje. Prebaci mu brigu, jednostavno reci, volim te, vjerujem te u potpunosti, neću brinut. Pazi, ali nemoj biti neaktivan, vršit ću tvoju volju, živjet ću u ljubavi. Ajde. Ne izgubite ovu svjesnost o mojim prisustvom. Hvala ti Isuse. Opet iznova vi svoje misli trebate okrenuti k meni. Opet iznova vi trebate misliti o onome koji vas slijedi sa neumornom ljubavlju i strpljenjem, koji vas želi kompletno posjedovati, pazi, kompletno, ne djelomično, kojemu vi trebate sebe izručiti u potpunoj vjeri da će vas on izvesti sve nevolje. E to dokazuje odluku volje. To dokazuje usmjerenje našeg srca, to dokazuje predanje, to dokazuje da nam je živ, to dokazuje da se uzdamo u njega. E on to traži od nas i zato nas dočekuju nevolje i problemi i situacije koje su iznad nas, da nas pritisnu da postignemo ovo što? Pazi, evo ovo, on hoće da ovo postignemo. Opet iznova vi svoje misli trebate okrenuti k meni. Opet iznova vi trebate misliti o onome koji vas slijedi sa neumornom ljubavlju i strpljenjem, koji vas želi kompletno posjedovati, kojemu vi trebate sebe izručiti u potpunoj vjeri da će vas on izvesti sve nevolje. Amen. Hvala ti Isuse. Još ćemo jedan odlomak iz one prve objave, jer mi se čini važan. Hvala ti Isuse. Volimo te Isuse. Pazi sad ovo. Kad god mislite o mene, vi uvijek trebate biti sigurni da će se moja ljubav vama smjesta predati. Ti smo mi od ovog stanja. Dakle, nevolja je ogledalo naše vjere i povjerenja, naše ljubavi prema njemu. Kad god mislite o mene, znači u nevolji, vi trebate uvijek biti sigurni kako će se moja ljubav vama smjesta predati. Da ću vas osvijetliti što mi vi omogućujete učiniti na račun vaših misli koje su naklonjene meni. O kome misliš i kako misliš o njemu u toj situaciji? Onda trebate postati uvjereni u činjenicu da sam ja jedino zainteresiran za vašu dobrobit, da vas ja želim obasuti sa duhovnim i fizičkim darovima milosti i jedino uvijek zahtijevam vaša otvorena srca, vašu naklonost spram mene. Što to znači? Pa da hoćeš vršiti njegovu volju, da ga ljubiš. Koja mi dozvoljava, što naša naklonost ili naša volja koja je u predanju njemu, da u vama ostvarim učinak. To znači da možemo osjetiti milost. Hvala ti Isus. Moja je ljubav spram vas neograničena i nikad neće dokončati.
I prema tome ja također čeznem za vama, mojim živim tvorevinama, to su živa stvorenja, da mi se povrate kao moja djeca. To znači da ga ljube i iz ljubavi vrše njegovu volju, i kroz tu volju, to znači ljubav, da postanu poput njega, i to su istinska djeca. Pazi, da me naučite prepoznat vašeg oca od vječnosti tijekom vašeg zemaljskog razvoja. I ja doista ulažem svaki napor, i to je ova misija, i to je ovo poslanje, i to je ovaj seminar. Zato hoću završiti sa ovim, pazi sad ovo. Znači, u ovu svrhu da ga spoznamo kao ljubav, da nam približi sebe, da spoznamo i sebe i našu razdaljenu, da nam omogući da uspostavimo kontakt, da možemo primiti sredstva milosti, da postignemo cilj, pazi sad ovo. I ja, on, doista ulažem svaki napor da vam osiguram istinski dojam o meni. To znači da ga upoznamo kakav je doista, o mojem biću i mojoj ljubavi spram vas, tako da vi također možete ljubiti ovo biće sa cijelim vašim srcem i sa svakim osjetilom, jer to je prva zapovijed. Znači, on nam se, pazi, ovo je jako važno tumačenje prve zapovijedi, to je Marko 12:29-30, jer su dvije riječi tamo. Najprije na pitanje pismoznanca, i koja je najveća zapovijed u zakonu, 28. stih, on kaže: slušaj Izraele, Gospod Bog je jedan. Znači, najprije ga moraš spoznat, priznat, a onda ljubit. Ti ne možeš Isusa ljubit kao svemogućeg Boga, tvog oca, svom dušom, srcem, umom i tijelom, ako ga ne spoznaješ kao svemogućeg Boga i oca. I zato je doktrina o trojstvu osoba iznimno štetna doktrina, zbog toga što ne možeš uspostaviti idealan odnos kroz ljubav. Zato Isus kaže kroz Lorbera, ovo je jako važno pojačanje prvoj zapovjedi: ako ćete me vi ljubiti svim srcem, dušom, umom i tijelom kao gospodara i Boga, vi me morate spoznat kao gospodara i Boga, a crkve to ne spoznaju zbog lažne doktrine o trojstvu. I oni ne mogu u Isusu vidjeti oca i Isusu dati svu ljubav, što je prva zapovjed. Jer on kaže da ljubimo Gospoda svom dušom, srcem, umom i tijelom, a on je Gospod i Bog, po Ivanu 20:28, nije li? Nema tri. I zato vi koji vjerujete u trojstvo osoba ste u velikoj muci. Vama se šamuti u glavi. Vi ste duhovno pijani, to je slika, jel razumijete? Umjesto jednog vidite tri, niste dobro, teturate od pića. Čisto da znate zašto je ta doktrina o trojstvu osoba štetna. Osoba je jedna, i to Isus, a u njoj je Otac koji je duh, a nije osoba u punine, i njih dvoje su jedno, i onda Isusu pristupaš kao ocu, priznaš ga kao Gospoda i Boga svog oca, i njemu daš svoje obožavanje, i to vam je pravo istinito u punini kršćanstva. E pazi, ja sam čezno za ovom ljubavlju još od kako ste otpali od mene, kaže Otac. Ipak ja ću ostati strpljiv sve dok mi vi ne podarite ovu ljubav dobrovoljno. Jer onda uspostavljam odnos djeteta. Najprije ga moraš spoznat, di? Pa u Isusu. Odbio si ga, on ti sad pristupa u Isusu. Bog je bio u Isusu, ljubav. Pomirio je sve sa sobom, ne ubrajućimo pači na njihovi, po drugim Korinčanima 5:19. Znači, mi ga moramo spoznat i priznat u Isusu, s kojim je jedno, i onda mu da svu ljubav, i tako se vraćamo njemu. I zato je to prva zapovijed, razumijete? Volimo te, Isusa. Dakle, ja sam čezno za ovom ljubavlju, to da ga ljubimo skroz, prva zapovijed. Još od kako ste otpali od mene, ipak ja ću ostati strpljiv sve dok mi ne podarite ovu ljubav dobrovoljno. Ipak jednom kad me prepoznate ispravno, zato čista istina i prava poduka, vama neće biti teško ljubiti me. Pita mene jedna draga žena iz Splita, to smo čak i snimili. Kaže ona: ma Lorenz, ma kako ti ono njega ljubiš tako, jaoj, kako je to moguće? Ja govorim, to je tako moguće, hvala ti Isus, zato što sam ga ja upoznao na svjetlu čiste istine, on mi se objavio. I to što sam ja upoznao na svjetlu je mene oduševilo, on je predivan. I kad je on mene oduševio, ja sam se zaljubio, i zato ga ja toliko ljubim. I ma to te ja pitam. Nemojš ti nekoga ljubit koga nisi upoznao. Jeste ovo vi razumijeli? Zato ga ljudi ne ljubi, zato traže njima bliže, znate, ove koji su im bliži. Jer ga ne poznaju.
a čista istina ga objavljuje kakav jest, savršena ljubav. E zato ne vječno prokletstvo, zato ne predodređenje, jer samo savršenoga možeš ljubiti savršenog. Ja sam čezno za ovom ljubavlju kojom? Da me možete ljubiti sa cijelim vašim srcem i svakim vašim osjetilom. Ja sam čezno za ovom ljubavlju još od kako ste otpali od mene, znači prapočece. Ipak ja ću ostati strpljiv sve dok mi ne podarite ovu ljubav dobrovoljno. Ipak jednom kad me prepoznate ispravno, vama neće biti teško ljubiti me. Ako ste međutim pogrešno podučeni, ako sam vam prikazan neispravno, tako da ne možete vidjeti Boga ljubavi, nego jedino osvetoljubivog i gnjevnog Boga u mene, znači kako svače u crkve stari zavjet pogrešno, prema slovu kojega ne razumiju, pa plaše ljude, vi me nećete nikad naučiti ljubiti kao vašeg oca. I zato ga ne ljube kao oca, i zato nisu dobro, i zato zazivaju Boga, i zato hvala ti se čista istina. Ovo je jako važno. Ponovit ću. Ako ste međutim pogrešno podučeni, ako sam vam prikazan neispravno, to su lažne doktrine, tako da ne možete vidjeti Boga ljubavi, nego jedino osvetoljubivog i gnjevnog Boga u meni, vi me nećete nikad naučiti ljubiti kao vašeg oca. I prema tome vi najprije morate biti obaviješteni o čistoj istini. Vi morate biti istinski podučeni od strane vašeg Boga i stvoritelja, čija ljubav je beskonačna i koji je vaš otac i koji također želi biti priznat od strane vas kao vaš otac. E zato čista istina. Zato smo mi nemilosrdni prema lažnim doktrinama, jer su sve lažne doktrine od đavla. Uz dužno poštovanje prema svim ljudima koji u njih vjeruju, koji su nažalost obmanuti. Volimo te Isuse, e ovdje ćemo stat sa jednim amin. I hvala tebi Isuse na ovoj riječi. O Isuse, nastavljamo sutra kako duh bude vodio. Hvala te Isuse, amen. Uče, posle seminara nauči nas moliti. Mislim da je suštinska stvar u tome što ono što Lorenz priča nije od njega, nego od našeg oca. I suština je da nas on samo podsjećuje da je zakon našeg oca zapisan u našem srcu. Samo se trebamo sjetiti. On je glasnogovornik i nas podsjeća. I onda se samo sjetiš da ovdje u tebi je duh našeg oca koji je ljubav, mali plamenčak koji treba da se raspali i da se ti preobraziš u ljubavi. I samo kažeš, te sakam, tatko nebese, slava ti Gospod Isuse Hriste. On nas podsjeća, on objavljuje od oca. Apostol Pavle nije govorio iz sebe. Isus nije govorio sam. On je govorio ono što otac priča. Ako vi prepoznate u vašem srcu, da se sjetite ko ste, šta ste, gdje idemo, to je suština. To je tatko naš. On me je podsjetio ko sam i šta sam, da treba da pođem na put, da ne čekam taksi u nekoj denominacijskoj ulici. Neće Gospod ispratiti taksi da me spasi. Moram poći za njima, u ljubima i ljubavi. Da, to je suština. Hvala te Isuse. Te sakrame Gospod. Hvala te Isuse. A volit ćemo te još više. Hvala te Isuse. Tatko moj, nebese, se vraćam pak kaj tebe, tatko moj nebesen, se vraćam pak.